Vidjeli smo dakle ovu priču. Katarina, je li koalicija, kako ćemo je zvati, Sotinska koalicija, Sotinska vlada, već dogovorena? Da, ja mislim da ćemo nakon utorka imati tu Sotinsku vladu. Taj utorak je ključni sastanak, neće oni sve tamo dogovoriti, ali očito da je HDZ, odnosno Plenković, okrenuo leđa SDSS-u i sada oni moraju ispregovarati ministarstva. Već su ranije krenule priče da bi DP 4, da HDZ nudi 3, tako da ti pregovori će trajati sigurno još neko vrijeme, ali mislim da vladu, Sotinsku vladu imamo. Da. Što znači, Hrvoje, zapravo u smjeru, odnosno u pogledu smjera politike koju će ta buduća vlada voditi, izbacivanje SDSS-a, a ostanak drugih 5 zastupnika manjina? Ja bih prvo sačekao da vidimo na koji će to točno način biti izbačen SDSS. Sigurno će Andrej Plenković tražiti što je moguće više načina da on i dalje bude taj neki umjereni desni centar koji će nježno upirati prstom, ne, ne, ovo se ne smije, ne, ne. I ja sam uvjeren da ćemo mi vrlo brzo nakon formiranja te vlade gotovo na dnevnoj bazi slušati to morate njega pitati ili to morate nju pitati. Znate ono kad pitamo premijera nešto sa njegovog ministra koji je negdje u nekom ozbiljnom problemu, pa kad on pere ruke od toga, ne, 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 ja nemam ništa s tim, to kad njega budete vidjeli ili nju, pitajte. Tako da on će i dalje imati ovu svoju priču o desnom centru i nekoj elementarnoj pristojnosti itd. itd. Ali ja vjerujem da će biti zaista ozbiljnih nekih skretanja u desno. Što se pak tiče SDSS-a, mislim, vjerojatno je zaočekivati da oni budu neki novi žetoni. Dakle, oni će se nominalno povući u drugi plan, oni će vjerojatno naći načina da na dan kad se bude izglasavala vlada ne budu za tu vladu i ne dovedu Andreja Plenkovića u nepriliku zbog Domovinskog pokreta koji ne želi biti podržan od strane SDSS-a, kamoli da SDSS bude u vladi, pa će onda oni biti ko fol neutralni, ali mislim da nema apsolutno nikakve šanse da mi gledamo formalno, baš formalno, Milorada Pupovca i ostale članove SDSS-a i još pokojeg manjinca u oporbi. Da oni dolaze na sastanke oporbe nakon što se formira ta vlada, da, ne znam, na sjednicama predsjedništva sabora, odnosno na svim drugim tijelima sabora, odlaze u oporbu, u oporbene inicijative. Možda dobije Milorad Pupovac mjesto potpredsjednika sabora iz oporbene kvote. Da, nekako teško mi je zato povjerovao da će se to dogoditi. Tako da vidit ćemo tu jedan, mislim kao što ga vidimo i sada već iz ovih priloga, iz svih ovih izjava, sve što se govorilo do jučer, dakle, od danas više ne vrijedi. Nikakvi bezuci više nisu nikakav problem, što je, znamo li kolika je to bila fiksacija Andreja Plenkovića, zaista spektakularno zagledati. Dakle, ništa više tu nije problem. Vjerujem da ćemo dakle temeljem svega toga gledati još spektakularnije vrijeme koje je pred nama. Dobro, činjenica je da je to nešto što se tako na van prezentira, ali je također činjenica, evo vidjeli smo i u prilogu kolege Radića i sam si rekao da Andrej Plenković je zapravo sada u situaciju da koalira s ljudima i da vladu čini s ljudima koje je do jučer smatrao poticateljima terorizma, ljudima koji su zapravo njega osobno imali kao smatra metu. Smatra ih i dalje. Smatra ih vrlo vjerojatno i dalje. Teško je da on sad može misliti da ljudi iz DP-a više nisu ono što su bili. Kako će to po tebi, Katarina, izgledati? Ima li Andrej Plenković zapravo sad dvostruku bitku i u vladi sa novim partnerima i u vlastitoj stranci? U vlastitoj stranci ne očekujem da će imati previše problema, jer godinama mi zapravo govorimo da Andrej Plenković nije ono što je njegova stranka. Mi smo slušali Andreja Plenkovića koji 8 godina nama objašnjavao da njegova stranka nije lijevo, da je ona na desnom centru, tamo gdje joj je smjestio Franjo Tuđman, da bi nakon izbora Andrej Plenković izišao pred kamere i rekao birači su nam poručili da moramo ići više u desno. Tako da ne očekujem da će u samoj stranci imati problema, ali sigurno da će imati problema unutar Domovinskog pokreta. Tamo ima tih 13 zastupnika, to su različiti ljudi. Znači oni će iz sabora ili možda i ti njihovi ministri koji se izaberu, izlijetat će se sa određenim potezima, sa određenim izjavama. Nemojmo zaboraviti profesor Josip Jurčević, izabran u sabor. Čovjek daje, vidjeli smo i u Ilinom prilogu, čovjek daje intervjue da su globalističke sile dovele Andreja Plenkovića kako bi kolonizirali Hrvatsku. I ne znam što je sve rekao, ali eto, neki dan sam baš razgovarala s profesorom, neće kolonizirati, Andrej Plenković neće kolonizirati Domovinski pokret. Tako da bit će to teška situacija sigurno za Plenkovića i u krajnjoj liniji ono što ja mislim da je cilj da u idućih nekoliko mjeseci, najvjerojatnije nakon lokalnih izbora,
Plenković presloži tu vladu i dovede one partnere koje on zapravo želi, Međimurskog župana, liberali. Evo da skratimo, liberali, IDS, Međimurski župan. Da, bit će vrlo zanimljivo taj period i sastavljanja vlade i vidjet ćemo što doista traži Domovinski pokret od tih ministarstava. Prema informacijama koje se do sad mogu čuti, one žele utjecati bitno na poljoprivredu, demografiju, regionalni razvoj, na ministarstvo kulture. E, to će biti veselo, s obzirom na njihov program. Da, ali ja mislim da upravo na to i računa Andrej Plenković. Dakle, ono što se može čuti u neslužbenim razgovorima sa partnerima i pa i sa nekim članovima HDZ-a, oni pošto po to žele Domovinski pokret u vladi, upravo kako bi oni nemogućnošću činjenja i povlačenja nekih ozbiljnih poteza koji će dati neke ozbiljne rezultate, uništili sami sebe i vlastitu neku uopće vjerodostojnost i političku budućnost. Pred svojim biračima. Pred svojim biračima, jer kad nakon, evo, dajmo sad zamisliti situaciju u kojoj će oni dobiti neko imaginarno ministarstvo demografije, pa će neko za 6 mjeseci doći i reći, ok, gdje su ti autobusi Hrvata koji se vraćaju iz inozemstva, jer evo, sad dobili ste priliku. Jeste li napravili neke poteze? Jeste. Jel tu ima nečega? Nema ničega. Jer ne može biti ničega. Mislim, Japan koji je jedna ne u kratkom roku. Da. Mislim, Japan koji je jedna od najbogatijih država na svijetu sa svim silnim, nemogućim pronatalitetnim i prodemografskim politikama je i dalje jedna od najstarijih država na svijetu. Demografija ima neke svoje zakonitosti koje se ne rješavaju brzo i vrlo rijetko se rješavaju samo i jedino rađanjem većeg broja djece, što sada će se odjednom dogoditi. Pa možda mogu imati neke easy kvikove, na primjer deratifikaciju Istanbulske konvencije. Što i neće proći sa HDZ-om, mislim, i sa Andrejem Plenkovićem. Mislim da neće po tome pilati nekako. Dobro, što mislite da će onda biti pozicija DP-a u kojem su valjda također svjesni koliki je rizik za njih ovakva koalicija? Pozicija oko ministarstava ili što? Ne samo pozicija oko ministarstava. Koje su to politike koje će oni doista moći provesti u ovim konstelacijama? Morat će pokazati. Znači, to pitanje hoće li oni PR-ovski predstaviti nekako da nešto rade u ministarstvu demografije, priča se o poljoprivredi da žele i kultura, tu će možda medijski biti najzanimljivije pratiti što će raditi. Odmah u prvim danima nakon izbora spominjao se Zlatko Hasanbegović kao ministar kulture. Zaista su DP-ovci među sobom pričali o toj ideji. Onda priča kaže da u HDZ-u to nije dobro sjelo, da su oni kao protukandidata ponudili Oparu. No, da su DP-ovci tako što odbacili, tako da i tu su još u priči Jana Lederer kao kandidatkinja DP-a, znači puno tih priča. Sad, šta će oni raditi? I meni je teško, u jednom trenutku se spomenulo Ministarstvo zaštite okoliša. To je sada u sklopu Ministarstva gospodarstva, zaštite okoliša, energetike i svačega nečega, svega. I oni svakako žele razvojiti to ministarstvo. I oni su, ono što sam ja čula, da oni žele Ministarstvo zaštite okoliša, ali nisam do kraja čula što žele. Možda žele zaštite okoliša i energetike. Znači, meni je zaista ne mogu povjerovati da Domovinski pokret neće tražiti energetiku kao svoje ministarstvo. U MUP-u mislim da će ipak državne tajnike dobiti, migracije su, odnosno ilegalne migracije su puno komunicirali. Tako da njihove politike, ja mislim da neće toliko biti glasni, da se neće toliko nametati, ali opet tu je puno pojedinaca i svako iskače, daje izjave svakakve vlastite, tako da ne znam. I neće biti samo zanimljiva razina ministarstava, mislim da će biti jako, jako, jako zanimljiva ako dođu naravno pregovori u tu fazu i razina uprava javnih firmi. HEP, Plinacro, tu, dakle, se može, ja mislim, isto očekivati da će svak tražiti svoj komadić torte iz svojih interesa, interesa ljudi koji su bliski stranci i tako dalje i tako dalje. Mislim da će tu tek trebati biti posebno povećan. Dosta, dakle, ima toga još za ispregovarat, ali čini mi se da glavni taj preduvjet micanje ili odricanje Andreja Plenkovića prema Miloradu Pupovcu je ispunjen. Hrvoje, jesi li ti očekivao da će Plenković po tom pitanju popustiti? Apsolutno. Što to znači zapravo za srpsku nacionalnu? Pa, nisam siguran da znači išta. Evo, iskreno. Dakle, gledamo tu priču već koliko godina. Dakle, jedina vječnija osoba u hrvatskoj politici od Milorada Pupovca je Furio Radin.
Svi ti potresi koji se događaju se zapravo na kraju ne dogode. Ono što možemo, dakle, eventualno očekivati je, ja ne vjerujem zaista da će sada se spustiti rampa i da neće više biti nikakvog ni pokušaja obrane ukoliko krene neki govor mržnje ili tako dalje ili tako dalje prema nacionalnoj manjini. Dakle, mislim da će s te strane manje više sve biti isto. Razina međusobnog povjerenja i suradnje, mislim, pa malo je onako, kako bih rekao, meta situacija neki dan kad Andrej Plenković za Ninu Oboljen govori da je suho zlato i citira pritom Milorada Pupovca koji je za Andreja Plenkovića rekao da je suho zlato. Na samom početku ove priče, dakle ne jučer, ne prekjučer, nakon toga je njihov odnos išao samo uzlaznom putanjom. I ja vjerujem da on postoji i danas. Dakle, to što će pa ja sam duboko uvjeren, možda se varam, ne znam, ispričavam se gospodinu Pupovcu ako se varam, ali ja sam duboko uvjeren da je malte ne drugi dan već Pupovac poslao jasne signale Plenkoviću, slušaj, ako će tebi život biti lakši, da se ti nas malo formalno odrekneš, što se mene tiče imaš bjanko ček, a mi ćemo već naći način kako da mi i dalje surađujemo i da budemo jedan drugom od koristi, od pomoći itd. itd. Tako da očekujem jako puno patetike u javnom prostoru, ali na ovoj strukturnoj, realnoj razini ne očekujem neke značajnije promjene. Zapravo će biti zanimljivo pratiti koliko će se promijeniti recimo financiranje različitih projekata koje ide prema nacionalnim manjinama, prije svega i SDSS-u u budućoj vladi Andreja Plenkovića i Ivana Pename. Vjerojatno Plenković će tražiti od DP-a da ne diraju financiranje, a onda ćemo mi stalno mediji ispitivati DP kad ćete ukinuti financiranje Novosti koje mrzite. Onda će oni reći razgovaramo o tome, razgovaramo, radimo na tome. I tako ćemo mi isto zaboraviti pitati oko toga i sve će ostati isto, ako ne i više. Ja sigurno neću ni pitati da li će ukinuti financiranje Novosti. Stvarno smatram ono što je Ivan Penev govorio debelim napadom na uređivačke slobode jednog medija, bez obzira na to kako on bio financiran. Hvala vam za sada. Prokomentirat ćemo nakon kraće stanke i situaciju koja trenutno vlada u opoziciji. Nakon neugodnog i hladnog susreta pri dolasku Rafala, predsjednik Zoran Milanović i premijer Andrej Plenković imali su još jedan takav ovoga tjedna na obljetnici Bljeska u Okučanima. Zoran Milanović komentirao je nakon toga i pregovore o sastavljanju vladajuće većine u kojima, iako je donedavno tvrdio kako će biti premijer, više ne sudjeluje. Pogledat ćemo priču, a potom i prokomentirati posljedice izbornog neuspjeha za Zorana Milanovića, SDP i ostatak oporbe. Dolazak u posljednji trenutak, polaganje vijenaca u sigurnosti odvojenih velikih delegacija, Jandroković u tampon zoni. Predsjednik i premijer nakon dugog izbjegavanja u posljednjih nekoliko dana već drugi put tako blizu, a tako daleko. Sve ste vidjeli. Službeno o postizbornim pregovorima novih vijesti nema. Neslužbeno, jučer je održan još jedan krug pregovora, a neki razgovaraju češće, poput ministra obrane Anušića i tajnika Domovinskog pokreta Dabre. I moja prijateljstva nisu ograničena na stranačku pripadnost, nikad bila niti će biti. S tim sam bio prijatelj prije i sada i danas sutra ću sigurno biti s tim. Pa naravno da smo razgovarali neformalno o svemu, komentirali, razgovarali, ali zna se tko vodi pregovore, tko je u pregovorima ključan i tko donosi odluke. A taj koji ih vodi želi, čini se, koaliciju HDZ-a i DP-a koju bi podržali i manjine. DP pak traži da se nađe još jedna ruka za 76 zastupnika bez SDSS-a i da ministar branitelja navodno postane hrvatski branitelj srpske nacionalnosti iz njihovih redova Predrag Mišić. Imam jedno pitanje za Milorada Pupovca. Dakle, kad već služi hrvatskoj državi, postavlja se pitanje zašto nije s nama danas. Tražili Domovinski pokret i mjesto predsjednika Sabora, ne zna se. Predugo sam ja ovdje da ne bih bio spreman na sve ishode, ali pregovori traju i dajmo im vremena da uspiju. Nakon višednevne šutnje, Milanović danas ipak komentira postizborne pregovore i provocira Plenkovića, insinuirajući da je Anušić DP-ov čovjek. U stvari, Anušić i Plenković pregovaraju o sastavljanju vlade. To su njihovi pregovori, između njih dvojice. To je najparadoksalnije u ovom trenutku, to je smiješno. Ja mislim da se on trenutno jako znoji, jako se znoji i treba se znojiti. Zbog visoke temperature.
Što priželjkuju svom potencijalnom partneru Plenkoviću, otkrio je novi zastupnik DP-a i navodni kandidat za ministra kulture Josip Jurčević. 8 godina on je 10-15 tisuća novih ljudi na sjednicama vlade, raznim tijelima HDZ-a, dakle, infiltrirao, ajmo tako reći, u cjelokupni institucijski sustav i s time će vjerojatno buduće vlasti, ja nadam se da će to biti DP, imati problema da stvari vrate u nekakvu, rekao bih, hrvatsku ili kolotečinu. Božo Petrov nije impresioniran. Ja mislim da je najbolje za Republiku Hrvatsku da se konstituira Hrvatski sabor, da se donesu zakoni koji idu u korist građana. To bi bio najbolji scenarij i onda nakon toga na izbor. Drugi scenarij, manje dobar, ali bolji od ove trgovine kojoj svi svjedočimo, je da se ide na nove izbore. I Grbin zaziva antikorupcijsku većinu u Saboru, poručujući usput IDS-u da se neće moći sakriti iza ideoloških razlika u oporbi. Gospodo iz IDS-a, kad na stol dođe glasanje o tome da razriješimo Turudića sa mjesta glavnog državnog odvjetnika, a doći će, kad na stol dođe to da maknemo Lex AP koji bi hrvatskim novinarima trebao začepiti usta, kako ćete glasati? Možete glasati ili za onaj naš prijedlog da se te dvije stvari maknu, ili ćete se napokon razotkriti i glasati sa HDZ-om. Milanović kaže da će parlament sazvati samo jednom, jer nakon toga mogu sami. I da će mandat dati samo onome tko pokaže 76 potpisa. Dakle, čekat ću, neću se nametati, gledat ću onu vrstu konzultacija koju ste gledali kao paradu u kojoj je glavna zvijezda Kolinda Kitarović. Ili prije nje prethodni predsjednici. Ja to neću raditi jer to je besmisleno. Dakle, šta, pozvaću Plenkovića na konzultacije. Po čemu da razgovaram? Da ga pitam je li nekom dao novac za nešto? Zvona su danas u Okućanima spasila dvojicu. Najprije Bartulicu, kad smo ga pitali o tome, zamjera li im Plenković teške riječi u kampanji. To trebate njega pitati. I on je možda nespretno se izražavao o drugima. Kad bi se vratilo vrijeme unatrag, možda bi se drugačije izražavao. A zatim i Plenkovića, kad smo ga pitali je li pod pritiskom stranke da pod bilo koju cijenu dogovori s DP-om koaliciju i izbjegne nove izbore. Nisam to stigao vidjeti danas, dakle, podsjećam još jednom, Nacionalni odbor i predsjedništvo HDZ-a su početkom prošloga tjedna donijeli odluku da vodimo pregovore. Domagoj Novokmet, N1, Zagreb. Hrvoje, evo, čuli smo u prilogu Zorana Milanovića, Plenković se znoji, Plenkoviću nije lako. Mislim, malo čudno slušati čovjeka koji je do jučer govorio da će biti premijerski kandidat, odnosno da će biti premijer, sad nije uopće ni blizu toj šansi, da govori kako se ovaj znoji oko toga s kim će sastaviti vladu. Koja je zapravo politička pozicija Zorana Milanovića sada i koliko mu je naštetila cijela ova priča? Jako mu je naštetila cijela ova priča i on se trudi, ja mislim prije svega, ispred samog sebe uvjeriti da to je sve okej. Okay. Ništa se strašno nije dogodilo i dalje je manje više sve ok. Drugi su krivi što moj plan nije uspio. Možemo su krivi što nisu išli u koaliciju sa SDP-om. Nisam ja kriv što sam naravno po enti put divljao pred kamerama. Ja ne znam može li on sebi priznati, može li to uopće shvatiti. A inteligentan je čovjek. Vjerujem da može, samo što se ne želi priznati da svaki put kad on kaže krčmar Olegu Butkoviću, 200 ugostitelja u Hrvatskoj, kažu pa neću tebi dati svoj glas. Zašto me vrijeđaš? Nego odu nekom Andreju Plenkoviću i tako dalje. A sad, zapriznat tako nešto samom sebi, on, to bi trebalo, tražilo bi neku drugu, ja mislim, čak i strukturu ličnosti koju do sad smo upoznali Zorana Milanovića, on ju nema. I sad, naravno, da pomalo, ja čak vjerujem da ćemo gledati polako situaciju, mene se to ne tiče, koju zapravo i gledam. Pa to već sad situacija, meni se to ne tiče. On je već u Ludbregu u govoru rekao ja više nemam veze sa sastavlja sa nijednom listom i sa nijednom strankom. Ne? Da, dakle, može li se Katarina po tebi on jednostavno tako sad izmaknut, ono puj ništa nije bilo? Pa očito je to taktika. Jučer je bio na terenu u Konjšćini, nije davao izjavu. Zapravo ova izjava neki dan
gdje je bila, negdje u okolici Zagreba. No. Da, je jedina u kojoj je to zaista odgovarao na pitanje. Zašto ne? Zašto se ne? Sigurno je taktika to da se sad izmiče od davanja izjava neko vrijeme i da moli Boga da će birači do prosinca, kada će biti predsjednički izbori, zaboraviti sve što je on radio, da je on zapravo izišao kao premijerski kandidat na parlamentarne izbore i da je izgubio. Hoće li zaboraviti? Pa... Mogu li zaboraviti činjenicu da je pokušao i da nije uspio? Koliko taj izborni neuspjeh može utjecati i na tu predsjedničku kampanju koja je de facto pred vratima? Pa mislim... Počinje kogod... odmah čim završi ove evropski izbori, ako ne i prije. Pa ako se u kampanju uključi neki snažni član HDZ-a, nekog profila koji... Na primjer? Ne znam, evo, Gordan Jandroković ili netko koji, dakle, tražit će se neka suprotnost Zoranu Milanoviću. Netko blaži, nježniji, odmjereniji, ali opet dovoljno iskusan i mudar da ga svaki dan podsjeća na ono što se događalo od prije samo nekoliko mjeseci. Pritom je pitanje kako će Zoran Milanović komunicirati sa strankama, sa biračima ljevice i sa biračima lijevog centra. Upravo sam to htjela reći. Što on ima teoretski ima više da nije bilo ove cijele priče, Zoran Milanović bi nakon još jedne vlade, treće po redu HDZ-a, pretpostavljam bio u prednosti u toj izbornoj utrci, jer nekako birači u Hrvatskoj uvijek gledaju da ne stavljaju sva jaja u istu košaru, da ako je na vlasti HDZ da imaju neki korektiv na Pantovčaku. Može li on sad nakon ove cijele priče računati na takav sentiment? Na jedan dobar dio birača? Tih birača da će imati takav sentiment, može. Mislim, vidjeli smo to i na ovim izborima, taj porast koji se na kraju ipak dogodio u glasovima koji su otišli SDP u Rijekama pravde, se jednim nezanemarivim dijelom dogodio zbog Zorana Milanovića. Dakle, i izlaznost i rast te stranke i, ne znam, zadnji barometar kojeg smo mi radili i nakon izbora pokazuje da je SDP na 22% prije izbora i prije nego što se ukazao Zoran Milanović je bio na 14%. To je jako velik rast. Mm-hmm. Ali je ključno pitanje, je li dovoljno? Dakle, što sa biračima centra i što sa biračima još snažnije ulijevo koji su našli svoj izbor u platformi Možemo. I ne samo među njima, nego i dalje. Jeli? Ali, dakle, sad ovdje imamo koaliciju DP-a i HDZ-a s jedne strane i Janušića i nemam pojma koga sve ne. Ti će se glasovi od centra na desno puno lakše grupirati oko jednog kandidata, koliko god ne bio možda po volji svima na desnici, nego što će se glasovi na ljevici i lijevo od centra sada grupirati oko kandidata koji je šurovao vrlo otvoreno cijelo vrijeme sa Domovinskim pokretom i sa Penalom. Po drugi put, razgovarali smo, po drugi put zapravo Zoran Milanović pokušava nešto napraviti sa desnicom i zapravo mu se to obija o glavu. Da, prvi put je bilo kad je sa braniteljima iz šatora igrao... Klem igrao na povjerenje i na bliskost, pa su ga oni snimili, pustili to sve van. Brojni neprijatelji koje je Zoran Milanović zaista stekao dok je bio predsjednik vlade nekim potezima koji su vrlo, vrlo jasno naštetili materijalno političkim i ne samo političkim akterima u Hrvatskoj. Mislim, samo pogledajmo samo što se sve događalo kao posljedica slučaja Švicarac. Dakle, sigurno je bilo dovoljno bankara u Hrvatskoj koji nisu žalili pare da spriječe Zorana Milanovića da postane predsjednik vlade. Nisu ga htjeli tamo jer im je nanio štetu. I dakle, sigurno je među njima bilo onih koji su jedva dočekali da procuri neka snimka i da se ta snimka vrti bjesomučno gdje god treba, koliko god treba, da ga se prikaže groznog, ovakvog, onakvog. To je sve svoje ishodište ima u tome da je on ima uopće potrebu sjesti sa tim ljudima i ispast baja pred njima. I kao ono, mi se kužimo na toj nekoj razini alfa mužijaka. Sad, u ovom pokušaju sad, to više nije bilo iza zatvorenih vrata, nego javno snubljenje. Da, dakle, javno je zapravo njegov coming plan je bio vjerojatno da će on jedini biti sposoban uzeti i DP, i Most, i SDP, i kao premijer objediniti sve njih skupa u toj nekoj anti-HDZ-ovskoj koaliciji. Mislim, čak i da Ustavni sud nije napravio to sve što je napravio, nisam siguran da bi Ivan Penava, bez obzira na sve priče o smuđevima u koloni sjećanja i bliskost... Nije stvar Ivana Penava. Ne samo Ivana Penava. Nisam siguran da bi jedva dočekao da uleti u tu priču. Mislim, i to što ti kažeš, nije to sad samo stvar Ivana Penave. Mislim da je tu, da se i više pita Marija Radića u toj priči nego samog Ivana Penavu. Ivan Penava je možda jedini bio spreman i jedini
ozbiljno na tim sastancima sa Mostom i SDP-om slušao što oni govore o antikorupcijskoj većini, dok ostali pregovarači, prema onome što ja čujem, zapravo su reda radi išli na te sastanke. Ali ova priča s Milanovićem i parlamentarnim izborima bila bi puno drugačija da je čovjek dao ostavku. Jednostavno, to je činjenica. Ono, to smo sad već i izgovorili tisuću puta i s figom u džepu je išao u to i sada takav mora ići na predsjedničke izbore. Mislim, on očito ima puno vjere u sebe, očito ima veliki ego, pa je izašao tako prije 4,5 godine na predsjedničke izbore. Sad je isto vjerovao da može pobijediti na parlamentarnima. Ne znam, da, možda ima, očito ima previše vjere u sebe. Da, tad je dobio i činjenica je da je dobio HDZ-ovu kandidatkinju koja nije loše stajala. Ali ga tada nije bilo u javnom prostoru jako dugo. I jako smirenu kampanju je vodio. Ovo kad je išao za predsjednika, to su zaista bila umjerene izjave. On je govorio kao Kolinda Grabar-Kitarović, družice sa Viktorom Orbanom, to nije moje društvo, sada ljetuju zajedno. Da. Ali sada on to govori, pa šta, mi smo prijatelji, znači poviše, znači jednostavno način komunikacije nije dobar. I sad šta će on noći? Biće vrlo zanimljiva predsjednička kampanja, ne samo, dakle, da je učinio zanimljivom kampanju za ove parlamentarne izbore, nego je predsjedničku kampanju koja bi bila predvidljiva, da se sad nije upetljao, predvidljiva u njegovu korist. Zapravo napravio je vrlo neizvjesnom za sebe. I mislim da je vrlo, da će biti vrlo zanimljivo. Pa ajmo sad zamisliti da mu, ne znam, nekakav kandidat iz stranke Možemo bude u prvom krugu. Šta s njim? Kako s njim? Hoće li se dogoditi opet ono što HDZ optužuje Škoru? Dakle, da je zapravo došlo do dijeljenja glasova. Mislim, to će biti njegov ozbiljan problem. Da, bit će zanimljivo kako će se postaviti. Možemo, SDP, po vama sada, ako se ovaj tjedan složi, ta vladajuća većina je vlada, odlazi li Grbin, ko su tu kandidati? Ne, još mislim da će biti mira u stranci dok ne završe euroizbori, da će, nadam se, da, mislim, nekakva pristojnost stranačkog djelovanja je da se šuti dok je neka kampanja, a onda pa nakon... Pa ne šute već svi ni sada, a Tonino Picula vrlo glasno govori. U Varaždinu. A i Tonino Picula. I Tonino Picula. Ok, ali imaš pravo, neće biti pristojnosti, tako da očito će pojedini članovi ali štetiti SDP-u. Što se tiče Tonina Picula, mislim da tu stvarno dužni smo javnost podsjetiti da je to klasična strategija Tonina Picule. Uoči europskih izbora, dakle svaki put je on žrtva vodstva stranke koja u njega ne vjeruje, koja ga ne želi, on je fin i pristojan i dobar izbor za sve i on bi mogao biti super predsjednik stranke samo što mora ostati u Briselu. Sjećamo se svi toga. Jednako kao što je bio super gradonačelnik Gorice samo što je morao živjeti u Zagrebu. Pa ga je svako jutro čekao džambo plakat, dobrodošli gospodine gradonačelniče, još 5 km do vašeg posla. Tako da ja očekujem od Tonina Picule daleko najviše hejtanja sad javnog, jer je to dio njegove kampanje. To je dio njegove kampanje za europske izbore. Vidjet ćemo hoće li biti jednako uspješan. Zanimljivo je zapravo što nema baš neko puno jagme nekoga da se dohvati Grbinovog mjesta, barem za sada javno toga nema. Priča se u stranci. Priča se, ali Katarina, nema puno jagme, jer zapravo ono što je ostalo nakon sveg tog mandata Peđe Grbina i ono što ostaje zapravo nakon ove akcije Zorana Milanovića bit će vrlo teško učiniti ponovno uspješnim. A ja se tu čak i ne bih složio. Ajde, dakle, da čujemo. Kad malo detaljnije analiziramo i mislim da je to zanimljivo i baš me zanima što će se događati kasnije iz perspektive Možemo, koji sebe vidi kao buduću drugu stranku u Hrvatskoj, najjaču stranku ljevice, imaju neku svoju dugoročnu kampanju itd. itd. Dakle, kad analiziramo rezultate SDP-a na mjestima gdje oni ne postoje stranački, infrastrukturno, kao stranačka organizacija, dakle, ne znam, kad prođemo Ploče i Mišu Krstičevića južno od toga, jel netko zna jedno jedino stranačko ime SDP-a? Ja ne znam ni jedno stranačko ime SDP-a, ozbiljnije ima nešto po otocima i tako dalje. Pa sve ima do ih u Dubrovniku. Da, ono je Branko Bačić lokalne izbore izgubio na cijeloj Korčuli. Ali ne znam, evo, kad pogledamo Dubrovnik, kad pogledamo i neka druga mjesta gdje doslovno ne postoji SDP na terenu, oni još uvijek imaju brand, oni još uvijek imaju značkicu koju kad se pojavi neki Zoran Milanović, dobije se rezultat. Dakle, nema nikoga da vodi ljude na birališta, a kad se gleda kako su... Dobije se rezultat da si treći mandat u opoziciji. Ne, znam. Ja samo govorim da ima se s čime u toj stranci još uvijek raditi. Pitanje je da li ima dovoljno vrijednih i hrabrih ljudi da to... Hrvoje Značko nosi značke.
Jesi vidio nekog ispod 30 da nosi značku? Nisam, ne. Ali, dakle, ali znamo kako, dakle, mislim, što se tiče pak mladih birača, 30% njih je glasalo za HDZ. A mnogi na izborima koji su nosili liste SDP-a imaju značke. Je, znači, znam. Pitanje pomlađivanja te stranke i vođenja ali te stranke reći, dakle, stvarno ne, nešto ali što hoću reći, će zahtijevati puno truda. Da postoji još uvijek taj brend. Mm-hmm. I s tim se brendom može još uvijek jako puno toga napraviti. I jako ga je lako reaktivirati pod uvjetom da to bude netko ko to zna, hoće i može, a za takvu osobu nisam siguran da postoji SDP. Složit ću se samo ovoga još dodatno s tim da ambicija možemo da bude druga stranka sa svojim programom koji zaista pitanje koliko korespondira s nekim mainstreamom hrvatskog društva je dosta isto na dugačkom štapu i to je možda jedina šansa SDP-a. Naravno vidjet ćemo kako će se oni postaviti i što će se sve događati nakon ovoga. Pri kraju smo vremena, ali bi ja rado da prokomentiramo još jednu važnu temu koja se dogodila ovog tjedna, a to je uhićenje u Ministarstvu kulture po nalogu EPO-a. Dok su jutros bivšeg pomoćnika ministrice kulture, sada glavnog konzervatora Davora Trupkovića, dovodili u prostorije EPO-a u Zagrebačkoj Savskoj, u ministarstvu Nina Oboljen-Koržineku, nedaleko je Runjaninovoj ulici, odvijela se prava drama. Naravno da se danas vrlo loše osjećam, zgrožena sam da je jedan kolega bacio sjenu na sve ono što se u ovom ministarstvu i što su moji kolege radili zadnje 3 godine. Bivšeg pomoćnika ministrice Ureda europskog tužitelja u kraku afere Geodetski fakultet tereti da je nakon potresa u dogovoru s ponovno uhićenima bivšim dekanom Alminom Đapom i profesorom Boškom Pribičevićem preko njihove tvrtke dogovorio snimanje oštećenih zgrada iako je znao da to nisu u stanju učiniti. Izvješća o radovima koje su bili ili preplaćeni ili nisu ni obavljeni, Trupković je bez kontrole odobravao, te tako ministarstvo isplatilo u 3 navrata 2,5 milijuna eura. Vezano uz Davora Trupkovića mogu potvrditi da je isti danas uhićen, da je ispitan u Uredu europskih tužitelja, iznali smo obranu i to je u ovoj fazi sve što vam mogu reći. Đapo i Prbičević, tvrdi EPO, koristili su se za najmanje 384 tisuće eura, a preplaćivanjem radova zbog prenapuhanih cijena nanesena je šteta državnom proračunu od preko 1 milijun eura. Šteta bi bila i veća da je plaćeno i četvrto izvješće od 3,2 milijuna. Ministrica kulture tvrdi da se to nije dogodilo zahvaljujući upravo njoj. Ne da mi nismo nešto napravili, nego smo upravo napravili ono što je trebalo, spriječili smo štetu za Ministarstvo kulture i za državni proračun. Meni je bilo teško što nisam o nekim stvarima smjela govoriti. Nitko nije osporavao nadležnost EPO-a. Nemojte postavljati maliciozna pitanja. Ne, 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 ne. Premijer koji je osporavao nadležnost Europskog ureda tvrdi da je vlada ogorčena situacijom, no ne i odgovorna. Ja sam ogorčen s time. Nema nikog zainteresiranijeg, ljučeg, vjerujte mi, od mene, znači mi smo s time zgroženi. Ja nisam, nažalost, mogao gledati što je Nina govorila, jer smo bili ovdje na ceremoniji otvaranja, ali koliko sam sad shvatio, ona je sve objasnila. Nina vam je suho zlato. Da parafraziram, gospodina Pupovca. Apsolutno. Kako je ne bi vidio u budućoj vladi? Ured europskog tužitelja utvrdio je i da od 2,5 milijuna eura 800 tisuća knjiženo je na teret Fonda solidarnosti Europske unije, a potom je taj iznos 31. prosinca preknjižen na teret državnog proračuna. Premijer koji je 39 dana prije toga tvrdio da novac nikad nije bio knjižen kao europski, tvrdi to i danas. Ja ovdje samo ponavljam da sve ono što smo mi govorili svo ovo vrijeme je istina. Istina u tome da za ta 3D snimanja na famoznom Geodetskom fakultetu nisu utrošena europska sredstva. Potpisi na dokumentima su od ministrice. Zapovjedne odgovornosti svejedno nema, kaže i ministar Božinović. Moguće je da u tim sustavima, kao što i moj, i ne bi bilo ni prvi puta slučaj ni u mom ministarstvu, da neko na nekoj razini ispod mene nešto napravi što nije u skladu sa zakonom. Stoga iz takvog stava sigurno ne može proizlaziti nikakva individualna odgovornost pa ni na ministarskim razinama. Oporba smatra da je premijer i onako nedavno vršio pritisak na EPO, pa je, kažu, već tada bilo jasno da je i on povezan sa slučajem. On je govorio ja i moja vlada. Nije bila naša vlada, nisu bili ministri koji samostalno djeluju, nego djeluju po njegovom naputku. Ako djeluju po njegovom naputku u trenutku kada rade neke dobre stvari za hrvatske građane, onda, brate, rade po naputku njegovom i kada se krade.
Sada se pokazuje koliko je ta institucija važna u Republici Hrvatskoj. Praktički su oni ostali zadnja i jedina brana protiv koruptivnih nasrtaja HDZ-a i vlade Andreja Plenkovića. Ona ima političku odgovornost, a to da li ima i kaznenu odgovornost, to će se još pitati Lauru Kovješi i Tamaru Laptoš i Ured europskih istražitelja. Vrlo je jednostavno. Dakle, ministrica je iznijela jedan vodopad neistina danas. Je li riječ o vodopadu neistina koji štiti do kraja i sam premijer, bit će jasnije po okončanju istrage EPO-a. Ema Bašić, N1 Zagreb. Vidjeli smo dakle ovu priču. Hrvoje, razgovarao si prekjučer, čini mi se, s premijerom na ovu temu. Jako promijenjen narativ u jednom dijelu, iako ne prema nama medijima, i dalje on smatra da su to sve stvari koje neko lifra da bi njemu nanio političku štetnu osobnu, ali kaže da zgrožen sam ako je neko, više nije ono cijeli posao bio savršen, nego da zgroženi smo ako je neko pronevjerio sredstva. Ja moram priznati da sam zgrožen načinom na koji Andrej Plenković komunicira i na koji, poznavajući njega, svjesno laže. Dakle, mislim sad na sitnice neke koje koristi kako bi dezavuirao nas, medije i ljude koji vrlo profesionalno i odgovorno rade svoj posao. Primjer. Već jučer smo ga čuli u Puli, a i neki dan u Čakovcu. Nigdje niko nije istaknuo da je taj profesor član SDP-a i da je bio u SDP-u u Velikoj Gorici. Dakle, to doslovno piše u prvoj rečenici prvog teksta kojim je kolegica Dora Kršul krenula u tu priču. Dakle, sjećamo se svi onih vozila sa naljepnicama da su iz EU fondova koji se koriste u privatne svrhe i brodica itd. itd. Nema šanse da Andrej Plenković ima tako loš press clipping, a znamo svi koliki je control freak. Ne, nego otkud je onda on to doznao? Da on to nije mogao pročitati i vidjeti. Pa to je pročitao. Naravno da je to pročitao. Hrpu tih tema koji kaže, a zašto ne pišete ovome? Dakle, to onda piše kad pitaš gdje ste to čuli, onda su to negdje ipak pročitali ili vidjeli. Da. A i cijelo vrijeme insinuira nama da mi nešto odrađujemo za ovog ili za onog, da njega mrzimo, ne volimo, da radimo nešto na daljinski ovoga ili onoga, da nam neko lifra dokumente, da niko... Ja sam ga pitao kasnije, dobro, pa vi sa svojim životnim iskustvom ste sigurno barem pročitali jednu knjigu ili pogledali jedan film o aferi Watergate. I znate da uvijek negdje mora postojati neki izvor, kao što je ostalo mi napisala kolegica Kršul, postao neki izvor sa geodetskog fakulteta koji je negdje primijetio da negdje nešto ne valja i onda ti kaže neko tu negdje nešto neštima i ne valja, onda ti kreneš to provjeravati. Kreneš ta kopa. Kriminalizacija izvora zapravo dolazi do toga. Dolazi do neki AP. Dan, ne samo to, nego što je neki dan rekla ministrica kulture i medija, nemojte mi te dezinformacije, slušajte što vam mi kažemo. Tako znači, je. Jedina legitimna informacija je ona koju vam damo mi koji smo na poziciji moći. Pa čak i kad je druga informacija zakon o izvršenju državnog proračuna ili državni proračun kojeg, a zakon o izvršenju državnog proračuna usvaja Sabor Republike Hrvatske. Dakle, kad je kolegica... A predlaže ga vlada. A predlaže ga vlada. I dakle, i dolazi se na konferenciju za medije gdje se pita, dobro, gospodine Plenkoviću, vas, vi tvrdite da je to iz državnih izvora i da je to knjiženo na državni proračun, a mi vidimo u zakonu o izvršenju proračuna da je to knjiženo na europske fondove. I tad Andrej Plenković kaže, pa hoćete vjerovati zakonu izvršenje proračuna ili meni, svom premijeru? Vjeroš ti Fato, meni ili svojim očima. Da. Katarina, je li uvjerljiva ministrica kulture koja isto tako kaže da je sad zgrožena mogućnošću da je neko u ministarstvu pronevjerio novac? Zapravo je fascinantno da i ministrica i premijer i dalje tvrde da to nije posao za EPO, da su sredstva proračuna, a evo jasno je da je preknjiženo sa zadnjim danom prošle godine. 31.12. Da, to je stvarno datum kada državna uprava jako puno radi. Uglavnom, jasno je da, nisam sigurna, možda išlo po automatizmu to 31.12. jer što se ne provede natječaj, EU fondovi da mora ići na proračun. Uglavnom, u svakom slučaju i dalje tvrde ostaju pri svojoj priči, a jasno je da je to posao za EPO koji treba istražiti. Apsolutno. Hvala vam za sada. Mi ćemo na kratku stanku pa se vraćamo u točku na tjedan.
Politička napetost pred evropske izbore u Njemačkoj je eksplodirala. U Dresdenu je jučer pretučen, teško ozlijeđen socijaldemokratski političar Matija Seke dok je vodio kampanju za evropske izbore. Ministrica unutarnjih poslova, također i socijaldemokrata premijera Scholza, napad je nazvala udarom na demokraciju. Vladajuća stranka, ali i mnoge oporbene, prijavili su posljednjih mjeseci brojne napade, verbalne, ali i fizičke, na svoje članove i simpatizere, izazivaju jače policijsko osiguranje predizbornih skupova. Evropski ljevičari osudili su prošlotjednu izjavu Ursule von der Leyen, koja je otvorila mogućnost postizborne suradnje s krajnje desnom grupacijom stranaka Identitet i demokracija, koje pripada i Alternativa za Njemačku. A nju pak njemački socijalisti drže odgovornom za politički motivirano nasilje na ulicama njemačkih gradova, posebno na istoku zemlje. U rubrici Europa bira, koju realiziramo u suradnji s Uredom Europskog parlamenta u Hrvatskoj, točka na tjedan donosi posljednju u nizu vanjsko-političkih reportaža u serijalu Dragana Nikolića. Rast desnih ekstremista i stranke AFD kod brojnih u Europi obnavlja strah od ponavljanja povijesti, od toga da će na vlast demokratskim putem na izborima doći autoritaran i rasistički režim. AFD raste na nacionalizmu i antiimigrantskom sentimentu, ali se hrani i široko rasprostranjenim nezadovoljstvom stanjem njemačke ekonomije i padom standarda. Dragan Nikolić u reportaži iz Njemačke donosi vrijedan uvid u uzavrelu atmosferu u njemačkom društvu pred lipanjske europske izbore. Nikolić je razgovarao s visoko pozicioniranim dužnosnicima AFD-a, mainstream političarima i pripadnicima židovske zajednice u Dresdenu, kojeg se često smatra centrom krajnje desnice. Odrastao je u Njujorku, puno desetljeće živio u Izraelu pa stigao u Njemačku. Nakon 5 berlinskih godina, uskoro će se napuniti i 5 drezdenskih. Na čelu je jedna od triju gradskih sinagoga, ispred kojih od Hamasova lanjskog napada na Izrael preventivno dežura njemačka policija. Naglasit će da ova sinagoga nikada nije bila metom napada, ali svjestan je statusa Dresdena kao uporišta krajnje desnice, zbog čega je u prošlosti bilo napada na neke članove židovske zajednice. In the day-to-day life, it's not something we really see. We see the protests from time to time. I used to live right across where they have their their weekly Monday protests. I walk by there many times with my keep on. It's not something that we see. Ispod prozora sinagoge, stare željezničke tračnice kojima je put Leipziga prometovao prvi međugradski vlak u ovom dijelu Europe. Ali odavde su kretali i vlakovi kojima su put koncentracijskih logora na Baltiku i Auschwitza, kazuje to i ova spomen pločica ukopana u tlo, deportirani njemački židovi. Sve o povijesti stare željezničke postaje zna i istaknuti član ovdašnje židovske zajednice. Kaže da je lokacija sinagoge izabrana ciljano, upravo ovdje, kako bi slavila židovski život. The impression is wrong. Dresden is not a far-right place. If you look at the town hall, you have about less than 20% of AfD, yes? So I wouldn't say it's especially right-wing, yes? It became more famous because right-wing extreme rights came to Dresden. That started in 1990. They came to Dresden and took the bombing of Dresden as a symbol for terrorism of the Allies. Sredinom veljače, na godišnjicu savezničkog bombardiranja Dresdena 1945. krajnja desnica koristi naime prigodu kako bi smrt 25.000 ljudi, nastradalih od gotovo 4.000 tona ispuštenih bombi, nazivala bombaškim holokaustom. Visoko uzdignuti srednji prst onih građana Dresdena koji tu tragičnu godišnjicu obilježavaju ljudskim lancem kroz cijeli grad uz moto kako gledamo u bolju budućnost. Krajnja desnica zapravo je prisvojila bombardiranje grada da bi relativizirala pravi holokaust. In 2019, I was elected the first time in the city council. And I want to know who's with me there. And I know there's a big Nazi problem in Dresden.
And so I make the White Act to decide the Nazi emergency. And the situation in every normal-minded way was so that nobody can say there's no problem but the CDU. And so this act get a majority, and so the problem was shout out to the world. Prije neonacista i komunistički režim bivšeg DDR-a instrumentalizirao je inače povijest, govorio o imperialistima i kapitalistima koji su razorili grad. Dresden is one of the is the most far right city in the country, in whole Germany, and this is a complicated thing of many. It's a traditional problem. It was a king's city, so there's no emancipated civil society. Through it was a Nazi stronghold. Even in the socialist era, in DDR time, in Saxony, there was always so homeland patriotism, Saxony stuff. Umjetnik Max Aschenbach zastupa u Dresdenskom gradskom vijeću ljevičarsku satiričku stranku Die Partei. U Bundestagu ih više nema, imaju zastupnika u Europskom parlamentu. Dresdenski ogranak neumorno se izruguje alternativi za Njemačku i njezinoj neonacističkoj podvojenosti. If you open the newspaper, you have headlines about the evil AfD, paid by Russia, full of Nazis, and I'm not often using the word bullshit, but it's bullshit, and people are believing that bullshit. They are turning on the state TV and nodding and believing everything which is said, even if it is a lie. So it's our task to unfold the truth, to tell the people what we are, what we are doing, that our objective is to strengthen democracy, for example, by implementing the means of direct democracy. I think the problem is not whether they have enough space in the newspapers, in the TV. The problem is that we don't discuss the reasons. And one of the problems is, even if you have extremist right-wing persons in this party, we shouldn't treat the voters all together like enemies of everything. I think the reason for supporting AfD is not economy, it's the injustice in the society, and that the story of the society isn't what we see, what happens. I've met people who sympathize with AfD, and I've met people who probably vote for the AfD. And on a personal level, at least the ones I met, they're not anti-Semites. And they're not racist, they're not bad intended towards other people. These are disappointed people from the system, from the authorities, and they don't find their lives in the stories of the other parties, and no party, no other party has a positive promise for the future. They don't have. But the far right, the Nazis, the AfD, they tell you a positive promise that you are better than the others. You are better. And they say, and the actual authorities are evil. And they are true, they are right. They are evil, they are corrupt capitalists. They are fed up by the lies in the media. They are fed up by political parties unable to solve political problems and being lied to. So there is a deep frustration also by the consequences of inflation and by bureaucracy brought by the European Union. There is no political field
where we don't have problems in Germany. Beginning from the ability to defend our country, it's not there. No submarine is diving, no ship is swimming, and no tank is shooting. Then you have the education system where we have fourth graders which are not able to read and write. We have the economic situation where the inflation makes living so expensive that people are not able to answer the question how they could come to the end of the month. You can go to the inner security issue. You have an increase in crime, which is not our invention. It's on the public reports of the federal police, which says we have an increase at a level we haven't seen in 15 years, for instance. Alternativa za Njemačku daleko je ispred ostalih kada su u pitanju društvene mreže, TikTok osobito. Zato i osvajaju sve veći broj glasova mladih birača. Druga su najjača politička opcija na nacionalnoj razini, jača i od socijaldemokrata kancelara Scholza. Zastupnici AfD-a za sebe će reći da su demokratska stranka koja predstavlja medijan njemačkog društva i glas običnog Njemca. We have emerged out of a situation in 2013 where Western governments tried to rescue Greece on the cost of German taxpayers. The people said, at the moment, where are we in that situation? And so it became that, or so it began that voters were looking for a new party. A new party was founded, the AfD. And from the beginning until now, we are representing the interests of the ordinary people. And due to the fact that the old parties are still making the same political mistakes they have made in 2013, and in 2015, the migration crisis and so on, we are getting stronger and stronger because the voters see that we are a serious political party which can be an alternative to the establishment here in Berlin. I don't think that they realize the problem. And they don't realize that they are the problem. If they make a good work, nobody would vote for the fucking AfD. So, but they do shit work. They lost the contact to the people. There's no correspondence between them. And so everything they do is shit. They run after the far right to get the voters back. So they don't tell the other story. They run after them. Čelnik CDU-a Merz, koji je u prošlosti koketirao sa AfD-om na tragu moguće suradnje, sada zaziva sanitarni kordon prema alternativi za Njemačku. It's a joke, it's a fake, it's not true. Last city council, the CDU voted together with the AfD. It was a mainstream news that there is no Brandmauer. In a way, they are afraid of us, but it's also cowardice. So they are not strong enough to tell the people, okay, we're working with them together in order to solve issues that are at stake. Instead, they try to hide behind a firewall, a kind of firewall. And that's a dilemma from my perspective, because either they stay behind the firewall, which makes us stronger, or they cooperate with us, which makes us stronger again, because then they have to admit we are no Nazis. Iz AfD-a optužuju vladajuće da posljednjih 10 godina zlorabe demokratske institucije kako bi spriječili njihov rast. A u zadnje dvije godine udvostručili su potporu među biračima, sada se ona kreće oko 20%. Krajnji desničari toliko jako nadiru da vlasti nanovo pišu zakone ili guraju u proceduru ustavne amandmane, a kako bi se u budućnosti spriječilo AfD-ovo preuzimanje poluga moći u sudskoj i zakonodavnoj vlasti te obavještajnoj zajednici. Alternativa za Njemačku parlamentarna je stranka od 2017. Otad ne prestaju rasprave o zabrani rada stranke. Članak Ustava takvo što dozvoljava ako je ugrožena njemačka demokracija. Bio bi to, međutim, politički itekako riskantan potez.
Cijeli bi proces trajao najmanje nekoliko godina. I think we have to be very careful when we silence opinions, because once we cross that line of silencing opinions, today it's one party in charge, tomorrow it's the other party in charge. And once this precedent has been crossed, that's how dictatorships start to exist, or it makes it very easy to fall into that place. We are representing about 30% of voters in Eastern Germany. And I think a ban on the AfD would mean to destroy the hope and the trust in democracy in Germany at all. So I think therefore we won't see a ban. And actually we see here in the parliament, and we see in our program, and we see during our campaign rallies, that we are a fully democratic party. Our objective is to restore the public order and not to endanger it. Od siječnja do danas na ulice su izašle stotine tisuća ljudi, ponavljajući zahtjev o zabrani AfD-a. Njemačke sigurnosne službe tvrde da su 10 od ukupno 28,5 tisuća članova Alternative za Njemačku ekstremisti. U AfD-u uzvraćaju kako njemačka tajna služba ne uspjeva definirati ekstremizam, protiv kojeg se svakako treba boriti, kakav god on predznak imao, kažu. Za njih taj termin podrazumijeva napad na politički sustav zemlje i ustav uporabom sile, a AfD to sigurno ne čini, poručuju. They define extremism as public criticism of the acting of the government. And we have seen it during the times of the corona measures in Germany. The Secret Service invented a new category in order to spy on harmless people. If you are criticizing the government, or you have criticized the government during corona, then they can put you in the category and tell you you're an extremist. But that's an abuse of the power of state, which doesn't fit to my conception of democracy. And that's also a reason why more people support us, because especially in the eastern part of Germany, they remember the final phase of the German Democratic Republic, where the state was suppressing the opposition. And the same happens from their perspective again. So they rise in order to protect democracy. And that is my objective too. Na istoku Njemačke, na jesen ove godine, AfD polaže veliki izborni ispit. Uvertira u to sudski je postupak protiv lidera Alternative za Njemačku u Tiringiji, jedne od tri savezne zemlje u kojoj se u rujnu izlazi na birališta. Stranačkom tvrdolinijašu sude zbog svjesne uporabe nacističkog slogana. Govor na jednom skupu 2021. završio je s dobro znanim uzvikom Hitlerove paravojske "Sve za Njemačku". We have elections in Thuringia, Saxony, and Brandenburg, which is my home. And our objective is to be strong enough in order to cooperate with a junior partner and lead the first AfD-led government in one of these states. I think it's possible that in Saxony and Thuringia, I'm maybe sure that the AfD is the biggest party in the parliament, and so the culture is that they get the minister, the government, and this have fatal consequences for the culture, for the education, for every social system, for the refugees, for the immigrants, it's for, I think, the police gets more repressive. Possibly culture or more left and democratic activities receive less money, but I don't think that it would be a total change. And by the way, AfD is not a Nazi party. They have Nazis, but it's not a Nazi party. It happened to myself here in the parliament that someone called me Nazi, and I'm heavily insulted by this, because
It's a kind of relativization of what happened between 33 and 45. And I think we are grown-ups and we should try to argue on a normal level and be respectful to one another, but not to insult one another by using terms like Nazi. This is really bullshit and I have no other word for it. The AfD has or used to have a Jewish group with inside the party. And in the city, I think mainly among the Russian-speaking Jews in Germany, there are many sympathizers of AfD or who vote for the party. We don't ask our members who they vote for, so we don't have that, but I would tend to believe that our community members are more towards the left because we're a liberal community. Većina današnjih srednjovječnih ili starijih istočnih Njemaca odrasla je u zatvorenom mjehuru DDR-a, bez prevelikog kontakta s vanjskim svijetom. Ta uskogrudnost očituje se i u podršci političkoj opciji koja zagovara devizu svoj na svome. Democracy, you can't eat, you can't make your daily living, yes? So I think this is one reason more in history. 30 years, 20 years ago. The next reason today is that the government rules, it doesn't take up the problems of the people. I'll tell you one. We have many immigrants here. I don't think that the people are against immigrants. But if you don't say, we need so many, such an amount of schools, we need kindergartens, we need health service, we have to build housings, then people think the government is doing, what are they doing? Yes, they are against us. It's not so, the reason is that people are not informed what would happen and there's no plan. All the institutions what stabilize a society, a state, so they're not rooted in the society. And then I think the Western societies after the Second World War have a liberal thinking about the state, while in the Soviet zone there was no break in the authoritarian state. The society has no base for liberal thinking of the state, and so fascists have an easy game. 3,5 desetljeća nakon rušenja Berlinskog zida, bivši komunistički istok i dalje ekonomski zaostaje za zapadom Njemačke. Nakon pada komunizma i ujedinjenja godinu dana poslije, u 5 njemačkih istočnih saveznih zemalja, velik broj ljudi ostaje ne samo bez posla, bez radnog mjesta, već i bez kolektivne prošlosti, što ih je učinilo dezorijentiranima i izgubljenima u bespućima kapitalizma. Alternativa za Njemačku uspjela je s vremenom dopriti do golemog broja tih nezadovoljnika, pokupiti njihov protestni glas. I stoga je danas iznimno jaka politički na istoku zemlje. Promatra li se taj fenomen, nije na odmet uzeti u obzir i sljedeću činjenicu. Politički vođe zapadne Njemačke nakon 1945. Posjećivale su Izrael, ispričavale su se nacijama koje su porobili nacisti, a školske ekskurzije organizirano su odvođene na mjesta bivših koncentracijskih logora i u posjet spomenicima posvećenima holokaustu. U istočnoj Njemačkoj školska djeca također su organizirano posjećivala bivše koncentracijske logore, ali u povijesnim udžbenicima naglasak nije bio na kolektivne krivnji kao u zapadnoj Njemačkoj. Umjesto toga, djeca su poučavana kako su istočni Njemci potomci nacističkih žrtava. There was no discussion that it wasn't only a small group of Nazis, of fascists, yes? That it was a wide scale of people who were involved. There was no discussion here. And again, in small towns in Western Germany, they asked who was our teacher after the war, yes, what did he do before? Nobody had this question here. Guilt is not something that anyone likes to carry. And I think that as a grandchild of Holocaust survivors myself, I mean, my grandparents were in concentration camps, my grandmother was in Auschwitz, Bergen-Belsen, Theresienstadt, which is not far from here. She had a number in her hand. I moved to Germany after my grandparents passed away.
So I'm not sure what their reaction would be for me being in Germany in the first place. I think now, almost 80 years later, we should look to the future and we should focus on what can we do together to ensure a better future for our world. And we have to remember the past in order not to repeat it, but not as something that we carry around with us and are busy with it all the time. There are so many activities against AfD or against the right wing. For example, in Pirna, where now there is a Lord Mayor who was supported by AfD, at least I know two groups very active who go to schools, who are giving lectures about, let's call it altogether, democracy, yes? Predavanja najmlađima o demokraciji i svemu što je u nju utkano očito su u Njemačkoj i više nego potrebna. Jer mjesto pijeteta posvećeno holokaustu u središtu Berlina, jedan od AfD-ovih jastrebova nazvao je spomenikom srama, pozvavši pritom Njemce da za 180 stupnjeva promijene kolektivnu svijest prema tom dijelu svoje povijesti. I had this in Berlin, where a father was explaining to his five-year-old child. She asked, what did that man have on his head? And he asked if he could explain. I said, yeah, of course. And he was telling her what Jewish people are in comparison to Christians. And then he said to her, we should be really proud that Jewish people feel safe enough to come back to Germany and wear a kippah on the street, our streets here. And that's something you see quite often. I am so well known in Dresden. I am active since over more than 30 years in newspapers and everywhere, yes? In TV and so on. Never I had any problem. I do think that in the moment, overall, the fear is more from the Muslim side than from the German side. Besides the very terrible attack on the synagogue in Halle a few years ago on Yom Kippur, I think most of the attacks come from the Muslim side or from the Arab side. And this is something that Germany really has to think about. You know, how do we make sure, how does Germany make sure that Jewish people feel safe in Germany and that we get to practice our religion, our culture, our heritage in a way like all other people living in Germany. Njemačka mora duboko udahnuti i razmisliti i o svojim skrivenim demonima. Počinje suđenje članovima zavjereničke desničarske terorističke organizacije koji su prije uhićenja krajem 2022. kovali plan o izazivanju građanskog rata u Njemačkoj i pripremali državni udar, te uspostavu ni manje ni više nego Rajha. Itekako umreženi u vojnim, obavještajnim i pravosudnim krugovima, gomilali su vojsku spremnu na pokret i oružje. Na čelu skupine koja ne priznaje suvremenu njemačku državu, a među kojima su i članovi AfD-a, bio je antisemitski nastrojeni biznismen, potomak aristokratske obitelji. What I've read is a lot of things and I see that the media is not trustworthy anymore. So I wait until a judge says in the end they are guilty or not guilty, and if they are guilty they have to go to jail, and if they're not guilty they should be free. So it's not up to me to decide whether they are guilty now, because I don't know what really happened. I haven't seen any weapons, I haven't seen any statements. Rješenje imigrantskog pitanja tražilo se na tajnom sastanku u Potsdamu, na kojemu su za isti stol sjeli predstavnici AfD-a i CDU-a. Nakon što je sve iscurilo van, zgražanje javnosti izazvao je ondje korišteni termin remigracija, koji podrazumijeva prisilne masovne deportacije imigranata, čak i ako imaju njemačko državljanstvo. Remigration is for us a bundle of measures which is necessary in order to stop the migration chaos. We have seen that our institutions are not able anymore to solve the problems which emerged out of the open border policy.
And we tried to solve that problem by sending back foreigners which have no right to be here to their home countries. Those are people which have no permit to be here, people who are criminals, people who are over years depending on our social benefit system. AfD se zalaže naravno za koncept utvrde Europe i strogu kontrolu migracija i njemačkih granica. U zemlji u kojoj je više od 30% populacije migrantskog porijekla. Za to vrijeme njemačko stanovništvo ubrzano stari. Jedna od posljedica tog procesa bit će manjak i do 7 milijuna radnika u sljedećih 10 godina. Remigracija stoga podrazumijeva i povratak Njemaca u Njemačku. We have now a population 5 million people higher than 10 years ago, and we still are talking about the lack of workforce. So obviously the people that came to Germany were not able to solve the labor market problems. And actually we see a different approach to solving the problems. We should invest more in automation and digitization in order to be independent from migration in the labor market, because we see within the European Union that we take the workforce from Romania, Poland, Croatia, the West Balkans, and all the countries say, stop here, we have a problem which is called brain drain. And can it be our objective to economically destabilize our European neighbors? I don't think so. I see no ideas in the other parties, and I think the AfD takes away of a party, and they are a more evil version of them. Often labeling groups of people and just putting them into a drawer and saying, okay, now you are this, and therefore we're not going to talk to you, and therefore you're evil, often creates a certain distance that it's hard to come back from. If somebody from the AfD says, we need a kindergarten, and we could have the money from this point, I don't think that the other parties can be in opposition. They have to support it. So it's practical on a low political level, yes? In little towns, and in little towns, in little communities, it's normal that they work together. That is our objective. We are always ready and prepared to cooperate. And that is our understanding from a democratic system, to work together in order to solve problems the people have or see. So erecting firewalls is, as far as I see it, against the understanding and the idea of democracy. We are going to schools as Jews. Tell them what Judaism is, means for us today, about we are talking about Israel. And because our parents were refugees in England or anywhere else, yes? So we can talk about topics that are AfD topics, but we talk about the experience of our families. There is one thing we ask ourselves here as Jewish people. Should the situation become really bad? Should we really be again in a situation that we as Jewish people are in danger here? Will we this time notice it on time to flee? That's a question people are asking themselves here. We don't feel it at the moment, but should it happen, will we at least notice it on time this time? This is a society isn't more in aware that if you point one group and say there are no roots for them, then every other group, every other minority, could be spotted next. U Saskoj je ogranak AfD-a i službeno proglašen ekstremističkim. Politike Alternative za Njemačku i ostalih ekstremno desnih stranaka osudili su i biskupi Istočne Njemačke. Predsjednik Njemačke biskupske konferencije poručio je pak da nije moguće biti katolik i podupirati AfD. Certain individuals that do have anti-Semitic opinions or do have racist opinions or do attack foreigners,
is of course something that's despicable. And in a democratic republic like Germany, it is the country's job to make sure that things that are happening against the law should be prosecuted and punished to the fullest extent. And especially in Germany, where we have a history of radical ideas becoming very, very terrible, it's something where the German system has to really be careful about it and think about what is the world thinking about Germany, and how does Germany remain a democratic country where everyone has the same freedoms and is treated equally. Krajnja desnica lako pušta korijenje ondje gdje postoji strah, iz kojega se velikim dijelom potom generira i mržnja. Strah od promjena, strah od drugih i drugačijih. Stranke koje na predstojećim europskim izborima igraju na tu kartu, uključujući i AfD, skupile su se pod skutima identitarijanaca. Our constitution says we need to protect our borders and immigrants from third countries have no right to apply for asylum. That is what our constitution says. And then they tell us, the establishment, no, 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 our constitution is not of importance. The European Union says you must take all the people. So solving the migration policy means regaining sovereignty. That means the capability of dealing with problems. And if the European Union is not allowing us solving our own problems, we have to take back control. That means we have to reduce the European Union to a Europe of fatherlands. That means that we have several countries being able solving their own problems. It may be united by a common market, for instance, but not with a constitution like the European Parliament or the European Commission in Brussels, which is intervening too much into national policy. Kako sada stvari stoje, AfD će postati druga najjača njemačka stranka u Europarlamentu, ponavljajući mantru o zaštiti onoga što je naše. Naša zemlja, naša zastava, naša kultura, naša nacija. I'm happy that we have democracy. Yes, I wouldn't vote them. But I understand that people under the pressure of bureaucracy, under the pressure of the governmental behavior, that they vote extreme right. As Brecht already said, Bertolt Brecht, yes, zuerst kommt das Fressen, dann die Moral. First the food and then the moral. Ako smo nešto naučili iz povijesti, to je da ne učimo iz povijesti. Autoritarni, rasistički režimi mogu na vlast doći i demokratski, nakon izbora. Tim je značajniji plan od 13 točaka koji je njemačka vlada donijela u veljači ove godine, a koji kaže da će se koristiti svi instrumenti vladavine prava kako bi se zaštitila njemačka demokracija. Jeste li među onima koji vjeruju da se od javnosti skrivaju stvarni razmjeri štetnih posljedica cjepiva protiv korone? Vjerujete li da postoji smišljeni plan kolonizacije migrantima kako bi se promijenila demografska i etnička slika Europe? Niste usamljeni, što više. Veliko istraživanje koje je agencija Ipsos provela za Adria Digital Media Observatory, ADMO, ukazuje na porast vjerovanja u većinu viralnih teorija zavjere koje se šire digitalnim putem. Kakva obilježja imaju građani koji vjeruju u teorije zavjere, čiji birači su skloniji vjerovanju i širenju dezinformacija, koga u najvećoj mjeri građani krive za širenje lažnih vijesti. O ovim i brojnim drugim pitanjima na koje odgovaraju rezultati ovog zanimljivog istraživanja koje N1 kao partner u ADMO projektu ekskluzivno objavljuje, razgovaramo u točki na tjedan s profesorom Nebojšom Blanušom s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Dobar dan, dobrodošli u TNT. Dobar dan, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Što ste zapravo istraživali i na koji način? Dakle, ovo istraživanje je drugi val istraživanja koje smo započeli 2022. godine u okviru pripremnog projekta koji se zvao Prof
effect. Tada smo ispitali 1400 sudionika online ankete i nakon 2 godine smo to ponovili sada na 924 ispitanika. To su ljudi, građani Hrvatske, starosti od 18 do 65 godina. Postavili smo im Dakle, tu na volu te podatke o tome kako je provedena metodologija. Mm-hmm. Tako je, tako je. Ovaj drugi val proveli smo, kao što piše, od 11. prosinca prošle godine do 31. siječnja ove godine. Neka pitanja smo ponovili, a s obzirom da su se pojavile u međuvremenu i neke nove viralne teorije zavjera, prije svega na društvenim mrežama, ali i u javnosti, koje su imale ulogu isto tako i u ovim našim izborima, onda smo iskoristili priliku pa smo htjeli vidjeti do koje mjere naši građani podržavaju takve interpretacije zbivanja u zemlji, ali isto tako i u svijetu. Dakle, vi ste sudionike pitali slažu li se ili ne slažu sa nekom od teza ili teorija koje se pojavljuju. Evo vidimo primjerice o COVID-19 pandemiji. Kako ste zapravo došli do tih teza, do tih teorija zavjere koje ste provjerali? Dakle, u okviru jednog drugog projekta koji se zove REDACT, koji je također financiran od strane Europske unije, jedne Chance zaklade. Mi u okviru tog projekta provodimo dubinske analize društvenih mreža, big data analize, ali isto tako proučavamo različite konspiratorne narative i iz njih smo zapravo izvukli ove tvrdnje koje vidite ovdje i prilagodili smo ih za ovaj tip istraživanja. Evo, idemo odmah se osvrnuti na neke od tih najzanimljivijih dijelova. Vidimo tu na podatke kad je riječ o COVID-19, gotovo 50% ispitanika, gotovo svaki drugi sudionik u ovom istraživanju smatra zapravo da se kriju štetne posljedice, stvarne štetne posljedice cjepiva, pogotovo kad je riječ o djeci, o mladima. Na što nam ukazuje zapravo ovakvi rezultati? To prije svega ukazuje na vrlo lošu komunikaciju, kriznu komunikaciju i postkriznu komunikaciju aktera koji su za to odgovorni, odnosno vlast, koji zapravo nisu iskoristili priliku. Ja mislim da nisu sasvim niti razumjeli što smo mi sve skupa prošli sa samim COVID-om. COVID je bio jedan totalni globalni događaj i isto tako jedna kolektivna trauma, ne samo na razini nacionalne zajednice, nego isto tako i u globalnom smislu, koji ima svoje posljedice i o kojim treba voditi puno brige, a ne zapravo prestati sa komuniciranjem i ne objašnjavati zapravo sve ove stvari koje građani traže. Ukoliko imate takvu situaciju da nemate provjerene službene informacije, tada se pojavljuju glasine. Ukoliko su te glasine vezane uz teme koje su izrazito bitne građanima, a zdravlje i život su jedne od najvažnijih vrijednosti, tada će se pojaviti glasine, tada će se pojaviti dezinformacije i tada će se pojaviti neopravdane teorije zavjera. Da, mi zapravo imamo činjenicu da u trenutku kada je država proglasila kraj pandemije, da istovremeno Hrvatski zavod za javno zdravstvo, Ministarstvo zdravstva proglašavaju kraj rasprave o toj pandemiji. Onda imamo ovaj podatak kako zapravo građani smatraju, odnosno sudionici ove anketi, više od 45% njih da su tijekom pandemije država, vlade uz pomoć medija širile strah kako bi dokinule ljudska prava i ljudske građanske slobode. Dakle, to je jedna vrlo zapravo ili to neuspjeh države u svakom slučaju i to je produbilo nepovjerenje građana prema vlasti. Kad imate zapravo takvu jednu situaciju koja ne mora biti i vjerojatno nije zavjera, nego je riječ prije svega o jednoj stihiji, tada građani znaju i vidimo ovdje u velikom broju, su pretpostavili da tu iza postoji nešto skriveno i onda mogu vrlo lako upasti u takav interpretacijski okvir koji je ja mislim vrlo opasan. Htio sam isto tako komentirati ove neke druge teorije zavjera koje su vezane uz COVID. Samo ako možete vratiti slajd. Dakle, jedna od njih
Dakle, mi smo među ovim tvrdnjama stavljali one koje su nekonspiratorne, one su označene ovdje crveno. Jedna od njih je da je pandemija svojevrsni prirodni proces, odnosno riječ je o jednoj evolucionističkoj interpretaciji. Pazite, u 2022. više od 55% građana je vjerovalo u nju. Danas je to smanjenje zapravo na nekakvih 40%. Dakle, i tu, kad imate takvo smanjenje, dakle, opet je tu pretpostavka iza toga da postoji nekakva agenda, ali ono što je također bitno je ova zadnja tvrdnja koja je, ja mislim, dio jednog šireg konspiratornog narativa kojeg smo također ovdje utvrdili, a to je super teorija zavjere. Dakle, da je pandemija bila samo jedna epizoda globalnog društvenog inženjeringa, a onda se unutar tog okvira zapravo uklapao i klimatske promjene, klimatski lockdown, rat u Ukrajini, migranti, velika zamjena. Dakle, to sve zapravo se danas unutar ovog konspiratornog okvira kojeg smo mi utvrdili slaže u jedan jedinstveni narativ o globalnoj tiraniji, odnosno prijetnji promjene svijeta u jednom izrazito negativnom smislu, što stvara opet dodatno povjerenje i što zapravo smanjuje neke oblike solidarnosti koje će nam trebati u sljedećim godinama i desetljećima s obzirom na to što smo napravili ovom planeti Zemlji. Kad govorimo dakle o povjerenju u institucije i vidjeli smo zapravo i kroz rezultate ovog istraživanja kako ono opada, jer doista ako je gotovo 50 ili više od 50% ljudi vjerovalo da je riječ o nekom prirodnom procesu, a sad se to smanjuje u korist ove teorije o globalnoj zavjeri. Onda idemo vidjeti i na koji način su sudionici u istraživanju odgovarali na tvrdnje koje se tiču Europske unije. Zanimljivo, dakle, najveći broj sudionika smatra da Europska komisija zapravo direktno je u sprezi sa velikim kompanijama kako bi mijenjala način života građana. To je nova inačica jedne stare teorije zavjera koje postoji u Hrvatskoj još od 90-ih godina, da je Europska unija tu kako bi uništila nacionalne države. Premda ako pogledate koje su osnovne vrijednosti Europske unije, jedan od razloga njenog formiranja je upravo bilo suprotno, spasiti državu blagostanja, europsku državu blagostanja, i to je bio zapravo cilj toga je bilo spriječiti uvjete koji su doveli do drugoga svjetskoga rata da se više ne ponove. Jedan od tih uvjeta su goleme socijalne razlike i djelovanje multinacionalnih kompanija koje bi moglo rastočiti, da tako kažemo, socijalno vezivno tkivo evropskih društava. Ono što je zanimljivo zapravo da u ovim izborima koji su iza nas je upravo taj narativ antiglobalistički, antibriselski, govorilo se puno o briselskim šatama, o nametanju nekih politika, je doživio i određeni rast na izborima opcije koje su na taj način govorile. Smatrate li da su se oni samo ovako osjetile taj puls stanovništva, puls ljudi, ili su oni među onima koji plasiraju tu vrstu narativa? Pa ja mislim da je tu riječ o interakciji. Interakciji između idejne ponude i potražnje. Vi imate uvijek, recimo, stara neka istraživanja pokazuju kada se pojavljuju neke takve interpretacije, predrasude, stereotipi i slično, kada ih promoviraju nositelji utjecaja, prije svega politički medijski akteri, drugi zapravo oni koji nose nekakav simbolički autoritet, a građani zapravo koriste te aktere kao vlastite orijentire. Oni njihove ideje koriste kao mentalne prečace. Dakle, to je ta interakcija. Još jedan od narativa koji je bio jako prisutan jeste taj o velikoj zamjeni stanovništva. Iz Mosta su direktno govorili Andrej Plenković, zapravo naše ljude šalje van, i ne samo oni, mislim da je to i Domovinski pokret imao taj narativ, a s druge strane naseljavaju se strani radnici. Jako zanimljivi zapravo rezultati.
više od 40% ispitanih smatra da su migracije i izbjeglički valovi smišljeni, da se smišljeno provode kako bi se mijenjalo lice Europske unije. Pa gledajte, to je jedna ideja koja potiče od kasnih 90-ih godina. Autor je jedan francuski književnik, Renaud Camus, koji je svojevremeno bio veliki socijalist, ljevičar i gej književna ikona. Tako da je zanimljivo da su njegove ideje preuzeli desni akteri. I to je ideja o tome kako kozmopolitske elite nastoje promijeniti europsku civilizaciju, uništiti kršćansku njenu osnovu i zapravo učiniti europsko društvo multikulturalnim kako bi onda lakše kontrolirali građane prije svega. Dakako da je ta ideja malo vjerojatna u tom smislu da je moguće tako nešto učiniti. I ona je, ta teorija je zanimljiva zapravo i pokazuje kako inače općenito funkcioniraju teorije zavjera. Za razliku od drugih tipova dezinformacija, one se uvijek vežu uz nekakve stvarne događaje, uz neke činjenice, ali je pitanje kako vi te činjenice interpretirate. Evo nastavit ću se na ovo što ste rekli. Dakle, imamo podatak da više od 50% sudionika u anketi smatra da među migrantima koji dolaze u Europu su infiltrirani radikali koji žele organizirati terorističke napade. Mm-hmm. Ja bih rekla da bi i statistički mm-hmm. vjerojatnost mm-hmm. da će radikalni ekstremisti iskoristiti migraciju zato da je velika. Mm-hmm. Znači, jesu li teoretičari zavjera uvijek u krivu? Ne, nisu teoretičari zavjera uvijek u krivu. Mi možemo govoriti u manje ili više opravdanim ili neopravdanim teorijama zavjera. Problem je da kako se javnost, mediji, politika najčešće odnose prema neopravdanim teorijama zavjera, tako da ih odagnavaju. To je dio jednoga staroga diskursa koji je zapravo u kojem je izražen strah prema ekstremizmu, političkom totalitarizmu i on je danas opće prihvaćen. Međutim, ako vi uzmete formalnu definiciju teorije zavjera, da je to svaka interpretacija koja zapravo smatra da postoje nekakvi akteri koji sudjeluju zapravo da nešto manje ili više tajno učine na vlastitu korist, na štetu sustava i građana, tada možete vidjeti da su one vrlo prisutne. Istraživačko novinarstvo, istraživački novinari u tom smislu moraju, da bi bili dobri, konspiratorno misliti. Recimo, naša novinarka godine Dora Kršul ne bi to bila da nije otkrila ovu aferu, dakle zavjeru u Ministarstvu kulture i Geodetskom fakultetu. Ali je da nije krenula kao teoretičar zavjera. Tako je, ali je zanimljivo zapravo i ona je dokazala to, išla je zapravo za dokazima. Često ove neopravdane teorije zavjera idu prije svega sa interpretacijskim okvirom i tada to uklapaju neke činjenice u taj okvir, kao što je to recimo napravio i naš premijer Plenković kada je optužio kolegicu Kršul da je sudjelovala u nekim nezakonitim radnjama. Što je teorija zavjere? Dakle, on je u tom smislu se pokazao kao teoretičar zavjere. Kada govorimo o ovom narativu o zamjeni stanovništva, zanimljivo je zapravo način na koji sudionici odgovaraju o ratu u Ukrajini. Mm-hmm. Zapravo dvije teze koje su dobile najveće slaganje sudionika su one da je Rusija zapravo samo iz vlastitog osjećaja ugroženosti zbog širenja granica NATO na istok zapravo napala Ukrajinu. I druga je da je rat u Ukrajini režirao SAD kako bi zadržao svoju dominaciju, oslabio Europu i Rusiju. Tako je, to su teorije koje su se inače pojavljivale i u ovim mainstream medijima, da tako kažemo, koje su jednim dijelom međusobno suprotstavljene, a one koje su se pojavljivale više na društvenim mrežama ovdje imaju puno manju podršku. No ono što se nama čini zapravo da je vrlo zabrinjavajuće
frustrirajuće je ovaj odnos prema ukrajinskim izbjeglicama prema kojima postoji zapravo svojevrsni anti-imigracijski stav. Ja bih rekao da je s jedne strane to dio jednog šireg europskog narativa koji se pojavljivao naročito u Njemačkoj sa prvim valovima imigracije, to je taj welfare šovinizam, mm-hmm. da se država brine bolje o imigrantima nego nama, a isto tako ova tvrdnja je u našim analizama pokazala da je dio ove velike super teorije zavire, ako hoćete i teorije o velikoj zamjeni. Recimo u baltičkim zemljama, u Poljskoj neka istraživanja pokazuju da se imigracije Ukrajinaca također smještaju u taj konspiratorni okvir. Da, dakle, gotovo 50% sudionika ankete smatra da je točna ili slaže se sa tvrdnjom kako ukrajinske izbjeglice dobivaju neku obilnu socijalnu pomoć dok evo naši umirovljenici žive siromašno na rubu gladi. Je li to neobično zapravo da tako visok stupanj snaganja dobiva tvrdnja u državi koja je prije svega, koja je desetljeće imala istu situaciju, izbjeglice koji su išle van i ima nas puno koji smo nosili žute kartone. Tako je, to je zanimljivo je kako se razvilo takav oblik interpretacije. Ako gledate ovaj naš balkanski trokut, tu direktno referiram na balkanski trokut kao Bermudski trokut, dakle Hrvatska, Srbija i BiH, službeni izvori i političari su vam reagirali zapravo sukladno našim kolektivnim traumama iz 90-ih na rat u Ukrajini. Dakle, u Hrvatskoj smo se identificirali izravno zapravo sa agresijom i to povezali sa domovinskim ratom, u Srbiji sa strahom od NATO-a i ovim geopolitičkim afilijacijama sa Rusijom, u BiH je tu zapravo sve podijeljeno sukladno etničkom ključu. Međutim, vidimo zapravo da nas, bez obzira na taj okvir, da nas patnja koju smo preživjeli u velikoj mjeri nije oplemenila. A to je već pitanje čak i za naše prelate. Da, apsolutno. Prokomentirat ćemo sad još jedan zanimljiv dio vašeg istraživanja. Istraživali ste i to koga građani, koga sudionici istraživanja smatraju odgovornim za širenje lažnih narativa, lažnih vijesti. Naravno, tu su visoki rezultati i za društvene mreže, i za teoretičare zavjere, ali je zanimljivo da građani smatraju, odnosno sudionici ispitivanja, da su novinari i urednici veći, više odgovorni za širenje lažnih vijesti nego sami teoretičari zavjere. A najviše političari. Da, a najviše političari. Što to govori zapravo? A to govori zapravo da se i novinari i urednici, svi ovi tradicionalni mediji zapravo percipiraju kao establishment. Mm-hmm. Mi smo vidjeli isto tako i u našim prethodnim izborima da se snažno razvija, i to vidimo i u rezultatima nekih naših drugih istraživanja, snažno se razvija taj rascjep između establishmenta i anti-establishmenta i u tom smislu valja i ove rezultate komentirati. Dakle, ja mislim da se i političari, a isto tako i različite medijske kuće trebaju u tom smislu zapitati na koji način informiraju javnost, koja je njihova uloga, koliko zapravo forsiraju nešto iz tržišnih razloga klikova, a ne zapravo iz ove uloge prosvjećivanja koju su mediji, ja mislim, u velikoj mjeri odavno zaboravili. Nažalost, ne mogu se ne složiti. Puno je to bilo rasprave i oko pandemije i oko ovih drugih stvari o tome koliko se zapravo prepituje neki službeni narativ u nekom određenom trenutku. Smatram da smo i mi kao mediji i kao znanstvena zajednica mogli to učiniti puno više i trebamo i dalje činiti. Ovo istraživanje ide i u tom smjeru. Ispitivali ste i ovaj jedan zanimljiv dio, pitali ste sudionike i čiji su glasači. Dakle, možemo li već reći čiji birači lakše kupuju ili prije kupuju neko od ovih teorija zavjere? Ovdje imamo podatak za vjerovanje ovu super teoriju zavjere o globalnoj tiraniji. Dakle, to je ta super teorija zavjere, odnosi se zapravo kada uzmete sve ove rezultate zajedno. Dakle, oni formiraju jedan grozd mišljenja koji je isto tako polariziran. I tu vrlo jasno vidimo da opet postoji ona interakcija koju su iskoristili neki akteri u Mostu i Domovinskom pokretu govoreći o ovim, odnosno
prebacujući globalne teorije zavjere koje su postojale i izvan Hrvatske u naš domaći kontekst, tu prije svega mislim na ovu teoriju zavjere o velikoj zamjeni, velikom resetu i slično. I to je vrlo, vrlo jasno. Također, ako vidimo zapravo, kroz ovo možemo vidjeti isto tako i neke, ispod toga postoji nekakvi povijesni, ja bih rekao, rascjepi prije svega iz Drugog svjetskog rata. To je zapravo ste vrlo zanimljivi, nemamo tu sad taj slajd, nešto moramo ostaviti za javno predstavljanje ovog velikog istraživanja koje ima još niz zanimljivih rezultata koji će se dogoditi u ponedjeljak prije podne, ali ispitivali ste i stvorili ste jedan zanimljiv znanstveni model o tome na temelju kojeg možete predvidjeti sa velikom vjerojatnošću ko će kupiti neku od teorija zavjere. Mi smo to zapravo post hoc objašnjavali, da tako kažem, i tu smo gledali već dugi niz godina, mi istražujemo ove različite povijesne strukturalne rascjepe u biračkom tijelu i jedan od onih koji je izrazito bitan je onaj kako se interpretira NDH, a kako NOB. I tu postoji snažan rascjep još i dalje. On funkcionira kao svojevrsna transgeneracijska trauma, ja bih rekao. I isto tako, osim njega, je odnos prema 90-ima u Hrvatskoj. Svojevrsno konspiratorno mišljenje o unutarnjim i vanjskim neprijateljima koji se tada razvijalo, koje je promovirao naročito naš prvi predsjednik. Ovdje se također pokazuje kao bitno za predviđanje vjerovanja u super teorije zavjere. Što nam to govori? Kao, dakle, još osim toga, zaboravio sam reći, postoji taj osjećaj da država, nacija propada i da se svijet prebrzo mijenja, te da naš način života nestaje. Kad uzmete sve to skupa, možete jako puno vjerovanja u super teorije zavjera objasniti, a to nam pokazuje da se u ove stare rascjepe koji postoje od prije, zapravo ugnježuju ovi nove. Ove nove teorije. Tako je. I ko će prije povjerovati u teoriju o globalnoj tiraniji? Neko ko je, ajmo reći, uvjetno na strani NOB-a ili NDH? Pa tu postoje različiti rezultati. S jedne strane i odnos, pozitivan odnos prema NOB-u ima određeni utjecaj, ali oni koji su prije svega na strani NDH, koji je pozitivno valoriziraju, koji imaju razvijeno mišljenje o tome kako nam tu uvijek pred nekakvi unutarnji i vanjski neprijatelji i da nam se nacija nalazi u jednom opsadnom stanju, oni će puno, puno češće vjerovati u teorije zavjera, odnosno u ovu super teoriju zavjera. Zaključno, možemo li reći da su teorije zavjere, da su teoretičari zavjere uvijek u krivu, odnosno na koji način, je li nužno reći da je teoretičar zavjere neko ko je, ne znam, luđak, antivakser, neko ko nema nikakvu podlogu? Pa, gotovo, zapravo izrazito dominantno se kod nas primio, da tako kažem, ovaj zapadnjački režim znanja koji nastoji jasno razlikovati razum i ludilo. Što? Taj zapadnjački režim znanja proizvodi polarizaciju i zapravo onda isključuje sve one koji sumnjaju da imaju zapravo pravo na vlastito mišljenje i da se njihove riječi uzimaju za ozbiljne. To je jedna vrlo opasna situacija. Mi vidimo to najbolje izraženo u SAD-u i na tome znaju politički akteri zapravo vrlo često zajahati u nedostatku vlastitoga sadržaja i vlastitih javnih politika. To je vrlo opasna situacija koja se treba kloniti. Ja mislim da bismo trebali napustiti ovaj način, odnos prema teorijama zavjera koji ih cijelo vrijeme odagnava i stigmatizira one koji misle na takav način. Teoretičari zavjera, naročito ako govorimo o ovim neopravdanim teorijama zavjera, često nisu u pravu što se tiče činjenica, ali su u pravu zapravo što se tiče osjećaja. Oni osjećaju zapravo da nešto ne valja u ovome svijetu, da je ovaj svijet nepravedan, da je ovaj svijet koji je nastao i transformirao se u ovoj post-covid situaciji, zapravo je proizveo još veće socijalne razlike, još veće nepravde i u tom smislu
vrlo lako mogu uskočiti u ovaj narativ, naročito ukoliko im nositelji utjecaja u tome pripomažu. Koje su nekakva glavna obilježja još evo, za kraj razgovora nekoga ko vjeruje ili je sklon vjerovati u teoriju zavjere? Su to prije stariji ili mlađi? Pa, ovo naše istraživanje ograničeno je do 65. godine, ali ono što smo vidjeli kao tendenciju slično u nekim prethodnim istraživanjima je da su to mladi, mlađe osobe. Govorim o tendenciji, ne govorim zapravo isključivo u apsolutnim brojkama. Oni koji su slabije obrazovani, oni koji žive u manjim mjestima, oni koji su desnije orijentirani imaju ovaj osjećaj da je nacija u opsadnome stanju, ali zanimljivo je u ovim našim istraživanjima se pokazalo da su oni bili spremni izaći na izbore. To su isto tako ljudi koji preferiraju više intuitivno od analitičkog mišljenja, imaju nešto manju potrebu za spoznajom, za nekakvom intelektualnom refleksijom, manje će vjerovati u neke druge zapravo neopravdane tvrdnje, i to je isto zanimljivo recimo za medije, da su to oni koji manje vjeruju ovim tradicionalnim medijima, a više vjeruju zapravo grupama na društvenim mrežama. Oni su skloniji vjerovati u takve interpretacije. Profesore Blanuša, hvala vam na ovom gostovanju i naravno sa strpljenjem očekujemo ovo javno predstavljanje i drugih zanimljivih rezultata. Hvala vam na sudjelovanju. Je li rast desnice u Europi poraz politike velikih mainstream stranaka, Europske pučke stranke i socijalista? Koja je perspektiva Ukrajine nakon europskih izbora u lipnju, ali i moguće pobjede Donalda Trumpa na izborima u Americi? Ima li Andrej Plenković šanse za neku od najviših dužnosti u Europskoj uniji? Treba li Peđa Grbin dati ostavke i ima li ona ambiciju preuzeti SDP? Ovo su tek neka od pitanja za gošću intervjua tjedna, točke na tjedan, Miljanu Borzan, nositeljica SDP-ove liste za europske izbore. Bila nam je u studiju u petak, intervju smo zbog njenih obveza u kampanji snimili ranije. Gošća intervjua tjedna, točka na tjedan, je Biljana Borzan, europarlamentarka i kandidatkinja broj 1 na listi SDP-a za Europski parlament. Dobar dan, dobrodošli u TNT. Dobar dan, hvala lijepo. Bilja Nutella, je li vam takav nadimak koji znaju koristiti vaši politički oponenti smeta ili vas zabavlja? Ili... Oni hoće reći da se vi u Europskom parlamentu bavite tričarijama, sitnicama, a ne velikom politikom. Zabavlja me taj nadimak, kao i ovo što ste rekli broj 1, sad me odmah na Alan Ford to podsjetilo. Ne vidim ništa negativno u tome. Radi se o proizvodu koji je možda bio nekakva personifikacija onoga što sam ja radila, ali zapravo to se odnosi na sve proizvode od, ne znam, automobila, lijekova, odjeće naše, što god. Dakle, mi moramo danas zbog te borbe dobiti istu kvalitetu proizvoda kao recimo u Njemačkoj ili Austriji. Je li to glavno postignuće vašeg mandata u Europskom parlamentu? Zapravo se bila 2,5, ajmo to tako reći. Tako, možda se najviše to u javnosti primijetilo, jer je to bilo nešto što jako tišti hrvatske građane. I ljudi me i dan danas na ulici kad me zaustave najčešće to spominju, jer taj osjećaj da si građanin drugog reda zaista vrijeđa. I u tom smislu sigurno da će me i kad završim sa svojom političkom karijerom vjerojatno ljudi po tome pamtiti. A ima naravno sasvim važnih stvari i drugih dostignuća koje sam ostvarila u svim mandatima do sada. I ono pravo na popravak možda... jedan od... Tako je, ali znate, recimo, evo, nedavno mi se dogodilo da me jedan čovjek povukao na stranu i onako malo sam se čak i bila uplašila i rekao mi hvala za med.
jer sam se izborila za to da se med označava, da znamo odakle nam dolazi, jer smo imali do sad nelojalnu konkurenciju zbog označavanja da možete napisati mješavina EU i ne EU meda, što bi značilo recimo da može biti 99% kineskog meda, 1% hrvatskog i on se jednako deklarira kao neki domaći med. To je naravno, pošto je često, pa što sad sam imala kineski, puno jeftiniji od našega, jer njihovi proizvođači ne moraju onako stroga pravila kao, poštivati kao europski. I to je njima nelojalna konkurencija. Znači, ok, svima građanima je važno da jedu, da nije patvoreni med, da, nije, da je to kvalitetan med, ali sigurno da onima koji se bave proizvodnjom meda je ovo nešto što im je bilo važnije nego možda vama ili meni kao potrošačima. Koliko tako ljudi da uopće znaju o tome što radite vi ili drugi zastupnici u Hrvatskoj? Očekujete li da će odaziv na europske izbore biti također veći kao što smo imali recimo puno veći odaziv na izbore parlamenta nego što je bio prosjek posljednjih godina? Kao prvo, ovi će izbori biti u nedjelju, tako da možda je srijeda bila baš taj pun pogodak. Ono što moram reći je što je naš hendikep u Europskom parlamentu je to što mi nemamo tamo medije Hrvatske. Vi znate kako u Hrvatskom saboru stvari funkcioniraju, imate onaj press room u kojem su predstavnici svih medija koji prate svaku riječ koju svaki zastupnik izgovori. Mi to tamo nemamo i onda se dovijamo na razne načine kako doprijeti do građana, znači sa one neke udaljenosti od preko 1000 km. Neki od nas su u tome više ili manje uspješni. I u svakom slučaju, ja bih rekla, baš kad govorimo o izlaznošću, o izlaznosti na izbore, da smo imali na prvim izborima 20%, na drugim 25%, na trećim 30%, dakle po 5% je raslo. I ja onako volim vjerovati da to ima i neke veze, taj porast s nama koji smo sve ove godine radili i približavali ljudima koje odluke se donose u Europskom parlamentu, jer moram reći vrlo zanimljive podatke. Ja uvijek pratim javno mnijenje, istraživanja i Eurobarometar koji je redovito istraživanje, onda imamo mi još neka svoja. I hrvatski građani daleko više od prosjeka Europske unije podržavaju projekte Europske unije. Dakle, to je preko polovica građana. Preko 70% njih vidi optimistično budućnost Europe. Preko 80% smatra da je Hrvatska itekako profitirala ulaskom u Europsku uniju. Dakle, to su ipak neke stvari koje potiču ljude. Međutim, tu sad imamo jednu kvaku, a to je što smo mi sada istovremeno u postizbornom i predizbornom vremenu. I dakle, još uvijek su nejasne stvari vezano za većinu. Vlade. Tako je, u Saboru. I ja sam svjesna da je to tema koja poprilično obuzima i medije i građane koje to zanima, jasno, nisu svi, ali u svakom slučaju važna je i europska kampanja i ja se evo iskreno nadam da ćemo taj jedan pozitivan trend koji smo imali u porasta broja birača koji su izlazili na izbore imati i na ovim izborima. Da, ovi su izbori europski doista jako bitni. Nema malo onih koji ih nazivaju i povijesnima s obzirom na zapravo geopolitičke okolnosti u kojima se odvijaju i s obzirom na činjenicu da imamo praktički rat na tlu Evropske, na tlu Evrope. Idemo se samo kratko vratiti na Nutelu da zaokružimo tu priču. Rekli ste građani drugog reda. Ljudi se osjećaju građanima drugog reda kad tu istu Nutelu plaćaju, ne znam, 7-8 eura za 750 grama u Hrvatskoj, a u Njemačkoj euro ili dva skuplje. Može li se što po tom pitanju učiniti u Europskom parlamentu iz pozicije europskog zastupnika? Mislite u Njemačkoj je malo jeftinije, ja bih rekla. Da, jeftinije. Da, skuplje. Aha, okay. Jeftinije. Da, znači u Hrvatskoj cijene hrane divljaju kao nigdje u Europi i to je u velikom dijelu odgovornost vlade. Jer ako vi puštate da se na tlu vaše države sve događa, ono da tržište samo regulira, tu su, gdje su tu građani? Oni ostaju nezaštićeni i to je nešto što je neprihvatljivo. Dakle, vlade imaju određene instrumente kojima mogu utjecati na te procese, što očigledno, ja sad kad uspoređujem cijene, pošto Europski parlament zasjeda većinu dana u godini u Belgiji, u Briselu, dio u Francuskoj, u Strasburu, dakle mogu raditi određenu usporedbu, znači zaista se tamo više isplati hranu kupovati.
a njihov standard je kudi kamo veći. Donijeti Nutellu iz Brisela u Osijek. Da, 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 samo evo, kod mene se to ne jede u kući, ne znam kome bi ju donijela, ali dobro. Uglavnom, stvar je dakle u tome da neke mehanizme koje vlade koriste, ja uvijek Francusku volim isticati kao odličan primjer, jer oni jako štite svoje potrošače. Znači, mi se šlepamo, da tako kažem, na Europsku uniju kad su prava potrošača u pitanju i one zakone koji se donesu sa europskog nivoa, mi ih prenosimo u naše zakonodavstvo, međutim, Francuska uvijek ide još i druge zemlje, ali kažem, Francuska je tu možda predvodnica, korak dalje i oni dodatno štite svoje građane mimo europskih zakona. Moram reći da je bila jedna izvrsna inicijativa upravo gospodina Ivančića iz Hrvatske, koji je napravio jednu analizu cijena hrane u Europi, odnosno u Europskoj uniji, i uočio da je Hrvatska je tu u najvećem problemu, dakle cijene daleko najviše divljaju, ali općenito se može reći da u istočnoeuropskim zemljama je hrana skuplja nego, odnosno su te cijene jako narasle, i on se obratio s tim problemom kad je to uočio meni. Ja sam ga uputila na odbor u parlamentu koji je paralela našeg u Saboru odbora za predstavke i pritužbe građana, i tamo je bila rasprava. To je ta tema zapravo je zainteresirala i sve političke grupacije, i bila je rasprava u takvom tonu da su se svi od krajnje ljevice do krajnje desnice složili da je to neprihvatljivo, i tražili smo od Europske komisije da napravi analizu što se na tržištu događa i zašto se to događa. Zašto se to događa? Recimo, sad sam spomenula proizvod, ali mogla bi spomenuti isti trgovački lanac koji djeluje u Hrvatskoj, djeluje, ne znam, u Austriji, u Njemačkoj. Tamo su jeftiniji proizvodi nego ovdje. Postoji li neka mogućnost, vidite li kanal, da se to regulira doslovno na razini Europske unije? Vidite ovo sada u razliku ili da se barem ta razlika radi na smanjivanju te razlike? Vidite razliku u istočnoj i zapadnoj Europi. Dakle, očigledno vlade zemalja istočne Europe koje su kraće na tržištu, kraće taj tržišni model, mi smo znači tamo od 90-ih na ovamo, počeli primjenjivati ono što zapadna Europa je kroz puno duži niz godina radila. Dakle, njihove vlade su očigledno puno bolje verzirane u samom dopuštanju onih koji će poslovati na njihovom tlu. Neka pravila koja oni... Ja ću vam recimo reći u Njemačkoj. Vi imate, na primjer, Njemci su vam regulirali zakonom da sok, voćni sok, ne može biti plasiran na tržište ako nema određeni postotak soka baš. Znači, ne može biti voda voća, da, poplašena sa... Da, znači voćnog onog. Mm-hmm. Znači, ne može biti voda poplašena sa malo par kapi voćnog soka. Nego to mora biti neki određeni postotak, jer oni tako kažu. Inače, ne možete kod nas plasirati. Dakle, kod nas mi se čini da... očito kad gledate te cijene, a i može se to i u mnogim drugim primjerima primijetiti, je da vlada zapravo dopušta da svatko plasira kako hoće, da distributeri, jer nemaju vam od toga naši poljoprivrednici, recimo, koji prodaju voće i povrće u trgovačkim lancima veću korist. Znači, ne, nisu oni zaradili, nego je netko onaj posrednik stavio... Marža su ogromne. Tako je. Gotovo 11 godina smo punopravna članica Europske unije. Vi ste govorili o tom istraživanjima Eurostata koji govore da Hrvati vide korist od Europske unije. Mi objavljujemo točke na tjedan baš ovaj vikend istraživanje ADMO-a koje pokazuje da ogroman postotak, čini mi se preko 40% ljudi u Hrvatskoj, smatraju da Europska unija, odnosno Europska komisija, institucije Europske unije rade u korist velikih kompanija, ne u korist građana. Slažete li se vi s tim? Je li to teorija zavjere ili je to činjenica? Rekla bih da je strah građana zapravo opravdan, jer zaista u politici ima strahovito puno utjecaja upravo multinacionalnih kompanija, i kada, pošto sam ja na onoj drugoj strani, dakle ja zastupam onu slabiju stranu, kad je u pitanju tržište, onda potrošače, kad je u pitanju zdravstvo, onda pacijente. Dakle, to su oni koji nemaju novaca da utječu na odluke. I kada im idete na neki način promijeniti poslovanje na način da malo više obrate pažnju na onog malog čovjeka, a manje na svoju zaradu, koja je i tako ogromna, tu onda nastaju veliki problemi. E sad, znači, taj pristup
prema multinacionalnim kompanijama uvelike ovisi o većini u Europskom parlamentu. I ja, dakle, uvijek, kao što sam rekla, kad idem sa svoje pozicije i kada pregovaram sa ostalim političkim grupacijama, poslovično je lijeva strana parlamenta, da tako kažem, na strani onoga maloga, desna na strani velikih igrača, i kako mi donosimo te zakone više manje u kompromisu, mi nastojimo, dakle, ne uništiti velike kompanije jer trebaju nam i radna mjesta, ali ih natjerati da budu bolje, da daju svoj doprinos u plaćama, u odnosu na okoliš, dakle, ono, zavisi iz kojeg aspekta to gledamo, i u tom smislu to zaista ide jako teško. Šta se dogodilo? Evo, samo primjer u krizi. Korona kriza, farmaceutske kompanije, kasnije energetska kriza uzrokovana ratom u Ukrajini i energetske kompanije. Znači, kompanije koje su čak bile na rubu da će propasti, u tim krizama su se ne oporavile, nego najedanputa počele isplaćivati basnoslovne bonuse svojim upravama. Prodaja luksuznih automobila je u tim krizama porasla. Znači, neki su se jako obogatili, dok su drugi grcali, ostajući bez posla. Sjetite se u korona krizi od ugostitelja, znači uslužnih djelatnosti. To je sve jedno vrijeme bilo potpuno zatvoreno. Ti ljudi nisu imali nikakve prihode. Tu je uskočila, doduše, Europska unija kroz fondove je pomogla, i ipak rezultati te krize nisu bili toliko katastrofalni koliko je to izgledalo u startu. Ali u svakom slučaju, kad samo to ljudi vide, onda kažu, pa da, stvarno vidi, te multinacionalne kompanije su premoćne, i mi tu pomičemo te granice. I ja se iskreno nadam da će u sljedećem mandatu biti, koliko god da se predviđa populistima, desnici, porast, ali ipak da će biti u parlamentu jedna razumna većina koja će nastaviti u tom dijelu. Pa evo, i sama Ursula von der Leyen kao predstavnica pučana u Europskoj uniji, predsjednica Europske komisije, je u svom stanju, govoru o stanju unije, najavila još prije 2 godine taj takozvani porez na ekstra profit, gdje svi oni koji su u krizi bilo kojoj profitirali prije ili će u budućnosti, da jednostavno moraju platiti dio od te svoje zarade, dati umjesto građana. Sami ste rekli zapravo da u tim krizama je jako puno ljudi osjećalo da su nepravedno potisnuti, da su nepravedno podnijeli veći teret tih kriza dok su drugi na tim krizama zarađivali. Je li upravo u tome korijen rasta ove populističke desnice? Jesu li se mainstream stranke, prije svega mislim na socijaliste i na IPP, u tome zapravo loše snašli? Meni bi bilo najlakše u životu kad bih ja rekla da krive su multinacionalne kompanije. Međutim, ja uvijek krećem prvo od sebe. Što sam ja mogla napraviti, što su ljudi oko mene mogli napraviti. To, ja mislim, da nije baš osobito često kod političara da imaju taj jedan samokritični moment. Međutim, mislim da kroz sve ovo vrijeme i taj manji broj ljudi koji izlazi na izbore, bilo koje vrste izbore, je u stvari odraz toga što ljudi, i rast populizma u krajnjoj liniji, što ljudi imaju osjećaj da nemaju utjecaj na procese, da ih se ne pita, da ih se ne čuje, da onaj mali čovjek, što se to kaže, pod navodnicima, nema svoj glas. Ja to sa svoje strane, upravo zbog toga, svjesna te činjenice, pokušavam promijeniti i maksimalno uključiti građane u svoj rad. Jer moj rad je uglavnom odraz onoga... Kako to napravite? Kako uključite građane? Brisel je daleko, ljudi ne mogu vama doputovati ili mogu rijetko u okviru nekakvih... Na koji način komunicirate sa... Znači, internet je, ono što se toga tiče, zlata vrijedan, i ja, znači, kroz moju web stranicu, kroz društvene mreže, znači, ja kad vidim da ljudi u nekoj, da mi šalju veći broj upita, moj vam ured radi kao jedan, ja uvijek volim to reći, kao jedan mali potrošački centar. Mi smo za prošli mandat napravili analizu, za ovaj još nismo podvukli crtu, ali u prošlom mandatu smo riješili oko 5000 potrošačkih upita. I onda, to je već jedna relevantna brojka gdje vi vidite otprilike što ljude smeta, znači, na što se češće žale. Recimo, zadnjih godinu dana, na što ljude smeta, na što vam se najčešće ukazuju? Pa, zapravo, ovaj cijeli moj rad u ovome mandatu, čitav ovaj mandat i moj rad u njemu je bio dosta fokusiran na ovaj dio vezan za programirano kvarenje uređaja, i to isto bilo nešto što je građane smetalo. Dosta se žale na hranu,
dosta se žale na jako puno na automobilsku industriju i tu sam nešto sad počela pod kraj mandata, ali još se nije to uobličilo u nekakav konkretan prijedlog, ali u svakom slučaju kažem, građani, to se mogu doimati kao banalni problemi, ali to je svakodnevni život i građanima to smeta. Netko njih vara, netko ih iskorištava, netko pokušava preko njihovih leđa zaraditi. Ja se zaista ponekad šokiram kad vidim, mi nešto zakonski predvidimo i onda najedanput netko nađe neku rupu. Ta maštovitost kako zaraditi na nečemu, tipa ne znam, imate kozmetiku, nađe se otrovna supstanca koja se zabrani, jer Europska unija zaista je tu vrlo stroga i uvijek nas se ističe kao pozitivan primjer u svijetu kad je u pitanju zaštita građana što se tiče sigurnosti hrane i općenito proizvoda koje koristimo, od kozmetike do, ne znam, plastične ambalaže, što god. I u tom smislu, dakle, vi zabranite jedan štetni sastojak, industrija stavi nešto što je još štetnije, ali nije zakonski regulirano. Onda, to je stalno jedna igra mačke i miše ili lopova i brave. Kako god da mi dobru bravu osmislimo, nađe se uvijek neki maštoviti pojedinac koji je u stvari beskrupulozan i koji ne mari za čovjeka, za njegovo zdravlje, za njegovu dobrobit, nego samo za profit. A možemo se vratiti na tu priču. I sami ste rekli da očekujete zapravo u ovom mandatu na ovim izborima rast desnice, rast populista. Zašto dolazi do tog rasta po vama? Mi vidimo izbore u Hrvatskoj. Također rastu one stranke koje gaje neku vrstu antiglobalističkog, antibriselskog sentimenta. Opet sad kažem, u prvom redu smatram da je osjećaj isključenosti građana doveo do toga da oni počinju imati sumnju u mainstream, ono što se kaže stranke. Tu populisti nude nekakva instant rješenja, nerealna rješenja, često idu na najniže strasti, često nude i mržnju kao rješenje i zapravo kada bi došli u priliku obnašati vlast, to se recimo dogodilo u Italiji sa pokretom pet zvijezda koji je bio populistički i kad su došli u priliku obnašati vlast, to je nastalo silno razočaranje zato što jednostavno sve ono što su oni govorili prije je toliko bilo nerealno i ljudi su nažalost na to nasjeli i onda kad su očekivali naivno da se provede ono što je rečeno u kampanjama ili prije toga, ništa se nije dogodilo i tu je razočaranje bilo veće. Ja ne želim da mi dođemo u situaciju da ljudi shvate da populisti nisu rješenje, jer to će značiti da će oni imati znatan utjecaj na donošenje odluka i onda dok dođe do tog razočaranja, pa dok cijeli taj proces prođe, to je vrlo opasno i zapravo vodi... Što je najopasnije u tom scenariju? Da populisti, pogotovo ova, ajmo reći, ekstremna desnica, dođe u priliku zapravo bitno sudjelovati u kreiranju i buduće europske vlasti i onda i politika europske. Ja mislim da... Što je najopasnija moguća posljedica takvog scenarija? Od onih mogućih koje oni nude, mržnja, netrpeljivost i nerazumijevanje, netolerancija, nerazumijevanje drugoga i drugačijeg. Europska unija ima slogan zajedništvo u različitosti. Znači, mi smo bitno različiti od Poljaka, od Šveđana, od Španjolaca, ali te razlike ne smiju biti takve da nas dijele, nego da obogaćuju naše živote. Često se na ljude drugačije boje kože, ljude koji dolaze iz zemalja izvan Europske unije gleda onako ispod oka, a zapravo ti ljudi preuzimaju u našoj ekonomiji, u ekonomijama zemalja Europske unije poslove koje malo koji Evropljanin želi. Znači, kaže Zoran Milanović da to nisu isti migranti koji su dolazili 2015. kad je počela migrantska kriza, da su to ljudi koji sada dolaze u Berlin po socijalnu pomoć. Slažete li se vi s tom izjavom? Da je danas ta migracija zapravo pretežno ekonomskog tipa, a ne migracija ljudi koji bježe od, ne znam, politike ili od rata ili od ratnih sukoba. Meni to u krajnjoj liniji nije ni nužno bitno, jer stvar je u tome da doprinose li ti ljudi društvu ili ne. Znači, ako su oni došli, uvijek se sjetim jedne gospođe iz Bugarske koja je dala izjavu kada je bio Brexit, ona je radila u Londonu u nekom hotelu kao čistačica i ona je rekla, nema problema, neka nas sve otjeraju,
Ali jesu li Londončani spremni raditi poslove koje mi radimo? Jer to su poslovi oni koji su fizički, koji nisu ugodni, koji su relativno loše plaćeni. Znači, to nije fini, ono što se kaže posao u uredu gdje se lijepo dotjeraš, našminkaš. Dakle, stvar je u tome, nije važno odakle si došao, ako si ti spreman raditi i održavati. Pa pazite, šta bi mi u Hrvatskoj danas, koliko smo mi radnika izgubili? Masa, pogotovo uslužnih djelatnosti. Pa vi kad dođete kod nas na more, često ćete doći u situaciju da konobari ne govore hrvatski. Da mi njih... Okay? Ali, mislim, ja razumijem da ono... Je li okay da vam neko ko vam treba poslužiti u trgovini ili u kafiću ne govori hrvatsko? Je li tako i u Briselu? Je, ima. Mm-hmm. Evo, recimo, ja sam jedan dan naišla na razgovor između konobarice i čovjeka. Ona je govorila na engleskom, a on kaže njoj na francuskom. Ona kaže, meni je žao, ja ne govorim francuski. On kaže, a kako možete biti u frankofonom dijelu Belgija da ne govorite francuski? Ona kaže, a žao mi je, nek nađu nekog ko govori francuski. Znate, to vam je stvar ponude i potražnje. Ako vi nemate radnika koji govori hrvatski, onda ćete uzeti bilo što, bilo koga. Jel? E sad, imate sistem u Americi, recimo, da oni moraju kada ulaze u sustav, da moraju položiti i one... Elementarne, to je za državljanstvo do duše. Mislim, nisam sigurna da baš imaju za strane radnike, ali u svakom slučaju, znači, jezik može biti velika barijera, ja to jako dobro znam, ali što je naša alternativa? Ako mi nemamo, ok, ako uzmete radnike iz susjednih zemalja, pa ako se s njima možemo pokriti, ali pokazuje se da ni to nije dovoljno. Jer i oni već isto odlaze u neke druge zemlje. Ako mogu raditi u Hrvatskoj, mogu raditi možda i u Njemačkoj ili u nekoj zemlji gdje je bolja plaća. Kada govorimo o tim mogućim politikama koje se mogu drastično promijeniti s novim sazivom Europskog parlamenta, što mislite što je perspektiva rata u Ukrajini? Posebno ako dođe i do promjene u Americi, na čelu Amerike. Znamo da imamo predsjedničke izbore u kojem je Donald Trump trenutno favorit. Da, Donald Trump je poprilično nepredvidiv, ali recimo on se dosta često hvalio s tim da kad je on bio predsjednik, Amerika nije ratovala. Dakle, vidjet ćemo, ja se iskreno nadam da do toga neće doći, vidjet ćemo kako će izbori proći i da Trump neće pobijediti. Treba li Europska unija i dalje financirati obranu Ukrajine? Dakle, mi smo tu vrlo jasno opredijeljeni, tu nema nikakve dileme. Ukrajini će se pomagati na svaki mogući način. U prvom redu se tu odnosi, to odnosi na humanitarnu pomoć i sve ono, dakle, što njima treba da oni prežive. Da, mi smo u krajnjoj liniji primili jako puno izbjeglica u Ukrajini i to se navodi kao jedan dobar primjer zbrinjavanja ljudi koji migriraju od rata. Dođe li do potrebe da se pomogne Ukrajini na način da vojnici iz zemalja Europske unije idu u Ukrajinu? Kakav će biti vaš stav? Macron je ovog tjedna ponovno govorio o toj opciji i kaže da je zatvaranje očiju pred problemom svako ko ne razmatra i nema negdje na stolu perspektivu i tu opciju. Treba uzeti u obzir da je Macron u predizbornoj kampanji već praktički i da mu desnica u Francuskoj je vrlo popularna i on se sada natječe, zapravo s desnicom pokušava te birače koji su možda još neopredjeljeni ili su negdje tamo centar desno, jel, pridobiti za sebe, pa čak i one malo više desno, da tako kažem. Nisam sigurna da ta strategija uopće ima smisla, jer time samo može odvratiti svoje, a teško da će pridobiti tuđe. Ali, mislim, vi tu situaciju ne vidite u perspektivi. Potrebu zatim da se doslovno zemlje Europske unije angažiraju s ljudstvom u pomoći Ukrajini. Ne izgleda mi to kao realno, jer rat u Ukrajini traje sada već preko dvije godine i do sada se to nije dogodilo. Tako da teško da će se dogoditi u budućnosti, ali mislim, stvarno je to u ovom trenutku vrlo nezahvalno i teško govoriti o tome. Samo kažem, te neke izjave uvijek treba staviti u određeni kontekst, poput ove Macronove, i vidjeti zašto netko nešto govori. Je li on baš zainteresiran za uključivanje u takve
takav rat ili to govori da bi dio biračkog tijela pridobio? Kad smo o tome što tko govori, u Hrvatskoj se, baš dok mi razgovaramo, vode pregovori o stvaranju vladajuće većine koja bi bila Domovinski pokret, stranka koja se zalaže za deratifikaciju Istanbulske konvencije. Kako gledate na to? Dakle, činjenica je da ukoliko HDZ dogovori sa Domovinskim pokretom većinu, moguće da će deratifikacija biti manje izražen problem. Pitanje je što će oni još staviti na stol i tražiti kao svoj uvjet. To može sutra biti zabrana pobačaja, to može biti nametanje bilo kakvih stavova ekstremne desnice. Kako gledate na njihov uvjet da zastupnici SDSS-a ne budu dio vlasti? To je veliki problem za Andreja Plenkovića, jer kada bi se to dogodilo, onda je to vrlo teško. Znači, kada bi on otišao s manjincima, dijelom manjinaca, a sa dijelom ne. To je jedna poruka koja sigurno u EU ne bi dobro odjeknula, a Andrej Plenković jako pazi kada donosi odluke, gleda kako će se to odraziti na naš nacionalni nivo, ali naravno i kako će se to na njegov osobni rejting u EU odraziti. I u tom smislu je vrlo, vrlo upitno, odnosno vjerujem za njega, vrlo nezgodno kada bi se išlo s dijelom manjina, a s dijelom ne. Znači, manjine ne moraju nužno biti dio većine, iako oni smatraju da je njihov smisao biti dio većine, jer na taj način oni određene uvjete postavljaju vladi kako bi za svoju manjinu si neke projekte osigurali, iako mislim da je to nakaradno, jer manjine imaju, bez obzira bili zastupnici njihovi na vlasti ili u opoziciji, imaju određenu zaštitu koja je regulirana zakonima, ustavom, i koja god vlada bila morala bi to poštivati, ali evo, to je sad postao nekakav običaj da manjinci podržavaju vladajuće i na taj način ostvaruju neke svoje projekte za svoju nacionalnu manjinu. Kako gledate na inicijativu Mosta, oprostite, kako gledate na inicijativu Mosta koji smatraju da nije okej i pokreću ustavotvorni, odnosno zazivaju ustavotvorni referendum koji bi ukinuo manjinskim zastupnicima koji su birani sistemom pozitivne diskriminacije pravo da odlučuju o sastavljanju vlade, odnosno o većini u Saboru, i o proračunu, za uzvrat bi na neki način dali pravo veta u svim onim pitanjima koji se tiču njihovih manjinskih zajednica. Mislite li da je to korak nazad u obrani prava manjina ili je korak u pravom smjeru? Ja vidim to kao Mostovo pozicioniranje na političkom spektru. Dakle, to ne mislim uopće da je to realno. Mislim da općenito sam protiv ukidanja stečenih prava. O čemu god govorimo. Dakle, mi to već imamo dosta dobro regulirano zakonom, stvari funkcioniraju. Znači, oni tu na neki način gledaju da dobiju koji poen kod svojih birača, ali mislim da to uopće nije realno, jer Most je u krajnjoj liniji stranka sa relativno malim utjecajem u Saboru, ako nisu dio neke većine. Zašto je DP problematičan kad razgovara sa HDZ-om, a nije problematičan kad ih Peđa Grbin vabi u neku veliku, široku vladajuću većinu u Saboru? Zato što se ne radi, znači ovdje se radi o vladi, a ovdje se radi o suradnji u Saboru. Znači, mi ne govorimo... Nije šija, nego je vrat. Nije istina. Zato što u vladi Domovinski pokret može inicirati, recimo, ove neke stvari o kojima smo sad govorili, a ova većina o kojoj mi govorimo u Saboru je većina koja se sklapa samo na određene teme koje nemaju veze s ideologijom. Znači, one imaju veze samo sa onim stvarima koje smo strogo definirali, to je Lex AP, Turudić, dakle, ništa ideološki, nego isključivo je antikorupcijska baza, naša osnova za tu vrstu razgovora. Dakle, nas ne zanima niti njih što mi mislimo o ovoj ili onoj ideološkoj temi, nego je bitno samo, pošto smo se našli nekako na tom antikorupcijskom tragu, jer smo svjesni da Hrvatska, da je korupcija zaista rak rana u Hrvatskoj, da korupcija izjeda sve pore našeg društva, i jednostavno smo rekli, idemo se naći oko tog antikorupcijskog programa, odraditi taj posao u Saboru i onda u nove izbore. Mislite li dakle, da bi to birači SDP-a razumjeli i honorirali da nakon nekoliko mjeseci suradnje u Saboru
koaliciju u kojoj bi bili i Most, i DP, i ne znam, Možemo, da bi vam na izborima honorirali takvu suradnju? Znači, bitno je dobro objasniti o čemu se radi, zašto se u to išlo i ne smije se dopustiti ni jednoj strani da nameće svoju ideologiju. Znači, kako njima, tako i s naše strane, molim lijepo. Dakle, vrijede pravila jednako za sve. Znači, ako imamo zajednički interes da krenemo u određenom iskorjenjivanju, da tako kažem, korupcije, onda samo odradimo taj dio posla i nema više nikakvog zajedništva tu. Nema vlade u kojoj ćemo mi donositi neke zakone koji će mijenjati, evo, ne znam, prava na pobačaj ili ratifikaciju Istanbulske konvencije ili što god. Kako je SDP prošao na izborima? Prošao je bolje nego na prošlom, znatno bolje nego na prošlom. Dobili smo, mislim, negdje preko 100.000 glasova. Jedan mandat više kao koalicija. Da. Ali moramo reći da ja uvijek gledam nekakvu opću sliku, ne gledam samo sebe i svoju stranku. Ako uzmemo u obzir da i Možemo bolje prošao i mi malo bolje, znači da je ipak situacija bolja nego u prošlom mandatu, ali nažalost ne dovoljno dobra da bismo mogli sada komotno pregovarati o većini. Dakle, stvari... Situacija je vrlo komplicirana. Zašto? Zašto niste sad u situaciju da možete komotno pregovarati u većini, antikorupcijska priča o kojoj smo sad razgovarali i koja je bila zapravo forte, pa cijele 4 godine oporbenog mandata i SDP-a i Možemo i Mosta, očito ne trigerira ljude na taj način i ne diže ih na taj način. Je li SDP podbacio u socijalnim politikama? Je li SDP podbacio u tome da ga se shvati kao alternativu s kojom će nam sutra biti bolje, a nećemo samo maknuti HDZ? Evo, ja sam baš sad gledala prije nego što sam došla k vama jedno istraživanje gdje je korupcija u top 3 teme koje zanimaju hrvatske građane. Dakle, socijalna pitanja bez daljnjega, plaće, stanje, znači pomoć gospodarstvu i slično, i korupcija. Dakle, ljudi su svjesni da je to veliki problem i u tom smislu mislim da nije promašena tema baviti se korupcijom i na toj osnovi pregovarati s nekim, razgovarati i pokušati vidjeti imamo li nekih zajedničkih točaka. Što se tiče politika SDP-a, moram reći da smo mi imali poprilično kvalitetan program, međutim, kao i u dobrom dijelu kampanja, nije se to dovoljno, onako po mom mišljenju, dovoljno dobro čuo. Je li Milanović jednostavno pokrio sve politike sa svojom akcijom? Što mislite o njegovom uključivanju? Pa on je zapravo u svojim nastupima, što je imao intervju s vama na RTL-u, ipak govorio o određenim temama koje smo mi definirali u programu. Ja sam bila izuzetno zadovoljna kad je spominjao porez na ekstra profit. Recimo, s obzirom, ako vučemo paralelu Milanovićeve vlade, kada su oni, to jest ministar Lalovac, sa bankama na onaj način pregovarao, dakle, da smo uspjeli građane zaštititi kada je u pitanju švicarac, unatoč tome što su banke užasno moćne i vrlo opak protivnik, da tako kažem. Kada govorimo o porezu na ekstra profit, to nije jednostavno jer se opet radi o velikim igračima koje tjerate da plaćaju porez, jer gle čuda, većina njih ne plaća niti centa u EU, nego u poreznim oazama su prijavljeni, a onda građani plaćaju cijenu krize. Dakle, kada to kaže Zoran Milanović, koji ima već povijest sa švicarcem, onda u to možete vjerovati. To je jedna vrlo lijeva politika koja je... Očito građani nisu povjerovali dovoljno, sad se u on je premalo zapravo situaciji. Bio, s obzirom da nije bio onaj istaknuti kandidat, znači da je tu bilo sučeljavanja. Između... Je li greška što nije dao ostavku tada? Gledajte, sad možemo, mislim, on je od početka rekao da to neće iz razloga što, ne znam, je on bio brana za ove sigurnosne agencije, za sigurnosnu agenciju, za politizaciju vojske i slično. Znači, u tom smislu on je imao svoje razloge zašto to neće napraviti. Sad, kako bi bilo da je napravio, u svakom slučaju mislim da bi on u sučeljavanjima briljirao i onda bi se te neke, naprosto bi novinari pitali za te teme. Ako Peđa Grbin ne sastavi većinu, treba li on otići?
Mi smo na predsjedništvo SDP-a je prošli tjedan na sastanku donijelo odluku da o unutarstranačkim pitanjima nećemo razgovarati do europskih izbora, jer mi smo sada u predizbornoj kampanji i koliko god je to možda nije u ovom trenutku toliko jasno, jer se dosta svi bave tim postizbornim računicama, pa evo i mi danas u emisiji. Mi zapravo smo sada fokusirani na europske izbore, na što bolji rezultat SDP-a i samim tim govoriti o bilo kojoj drugoj temi, a pogotovo o unutarstranačkim stvarima, je ono, doslovce ravno nekakvom samoubilačkom pohodu. Zanimljivo je da i neke vaše kolege iz SDP-a prozivaju Andreja Plenkovića jer se stavio na čelo liste za Europski parlament. Kako vi gledate na taj potez? U prvom redu mislite smatram... Vjerujete li vi da je to put prema Plenkzitu, kako kažu neki vaši kolege, ili mislite da je jednostavno politička gesta da se digne i taj i njihov šansa za bolji rezultat te liste? Ja sam, moja prva reakcija onako kad sam to čula je bila, aha, shvatio je da su mu europarlamentarci takvi da nikakve koristi od njih na listi. Znači, prošli puta je išao s takvim jednim eksperimentom nekakve mlađe, manje poznate ljude, dajući im šansu, oni se nisu iskazali i zapravo njegovo pozicioniranje na listu na prvom mjestu govori u prvom redu da on nema koga. Da oni koji bi trebali iznijeti ovu kampanju na svojim leđima, jednostavno nisu među hrvatskim građanima prepoznati. Druga stvar je ova o kojoj govorite, o njegovoj određenoj ambiciji za u Europskoj uniji za neko mjesto. Međutim, vidite li vi te konstelacije da se slažu u tom smjeru? Nebitno je, on ne mora biti na listi da bi to bio. Znate, tako da u principu mislim da ovo je ipak glavni razlog što je on svjestan da on ima nevidljive političare koji se nisu uspjeli snaći. Jer zapravo vi možete biti u Europskoj komisiji, u vijeću, na visokim pozicijama bez da imate legitimitet europskih izbora. Jasno, pa Ursula von der Leyen nije bila, nacionalnih. Nije bila na izborima, pa je predsjednica komisije. Vidite li da se slažu konstelacije tako da Andrej Plenković ima ozbiljne šanse dobiti neki od onih koji se nazivaju top jobs u Europske unije? Što se tiče predsjednika komisije, znači Pučka stranka se na svom kongresu u Bukureštu nedavno opredijelila da je njihov kandidat Ursula von der Leyen. Dakle, tu promjena do izbora nema. E sad, hoće li oni napraviti opet neki manevar poslije izbora? Ona nije bila kandidatkinja, točno, nije bila špicen kandidat. Točno, ona nije bila špicen kandidat, bio je Manfred Weber, predsjednik europskih pučana u parlamentu. Međutim, šta je? Ja sam rekla ovako, ako se ponovo dogodi da Ursula von der Leyen je njihov špicen kandidat i s obzirom da oni imaju, da će imati vjerojatno dobru zastupljenost, odnosno imat će ju sigurno u Europskoj komisiji, imat će dobre izglede da imaju svoga predsjednika komisije, ako se ponovo to promijeni, mi onda više nikada ne trebamo pričati o špicen kandidatu. Jer već sad smo se iskompromitirali, sad smo rekli ljudima, ok, to se dogodilo onda, ali evo sad ćemo drugačije. Ako se ponovo to dogodi, mi trebamo odustati od tog koncepta. U ovom trenutku, kažem, ona je njihov špicen kandidat i tu nikakvih nema, sad više nema ni vremena u krajnjoj liniji to promijeniti i da se hoće. Iako se vrlo često po europskim medijima govori o njenoj aferi potencijalnoj sa Pfizerom oko cjepiva. Tako da je to jako sve sklizak teren. Međutim, do izbora će biti ovako. Poslije izbora ćemo vidjeti. Pitanje je što bi uopće Andreja Plenkovića zadovoljilo, ali kažem, on za to ima legitimitet sa nacionalnog nivoa i njemu evropski nivo, odnosno legitimitet sa europskog nivoa, ne treba. Koji bi rezultat bio dobar za SDP na ovim izborima za Europski parlament? Ja bih voljela kad bismo ponovili rezultat s prošlih izbora, ali vidjet ćemo. Problem je što ili zapravo meni to čak i nije problem, mene to ovako intrigira i zanima me kako će se sve skupa odviti. Vidjet ćemo, pošto smo sada u jednom postizbornom i paralelno predizbornom vremenu, vidjet ćemo ako se neka većina složi do europskih izbora, kakva će ta većina biti i kako će ona uopće utjecati na rezultat, jer imat će sigurno. Koliko god da su europski izbori jedna sasvim druga priča, ali znate i sami, ono, markica donekle utječe.
najviše prema istraživanjima u europskim izborima utječu pojedinci. Znači, ljudi na europskim izborima puno više izlaze da bi podržali nekog pojedinca nego stranku i to vidimo kao svoju prednost jer SDP-ova ekipa je tu daleko najjača. Kratko pitanje za kraj, vidite li se vi ponovno u ovim našim domaćim političkim vodama, mislite li se kandidirati za predsjednicu SDP-a? Znači, odgovor na ovo pitanje vam leži u prethodnim onim pitanjima vezano za unutar stranačke procese. O tome ćemo razgovarati nakon 9.6. ali osobno nemam ambicija. Hvala vam što ste bili gošća Točke na tjedan. Hvala i vama. 5. travnja u Zagrebu su u jednom danu ubijene dvije žene. 4. svibnja ubijena je žena, ubio ju je muškarac, član obitelji, sin. U manje od mjesec dana, 3 femicida u Zagrebu. Istovremeno, na korak do ulaska u vlast je stranka koja u programu ima deratifikaciju Istanbulske konvencije ili punim i pravim imenom Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Čemu se mogu nadati žene u Hrvatskoj? O tome danas razgovaram sa Sanjom Sarnavkom, našom najpoznatijom borkinjom za prava žena i protiv nasilja nad ženama. Dobar dan. Borkinja koja već ono zadnjim na izdisajima, mislim, više, jer više ne znam šta bi trebalo reći. Mislim, koliko se stvari izgovorilo, ukoliko se stvari klelo, koliko se stvari obećavalo u predizbornoj kampanji. Premijer je rekao da su sve sredili, mislim da je, evo, osigurali su žene potpuno. Mi vidimo 3. ubojstvo već ove godine, a tek je godina počela. Prošle godine 9 ubijenih žena, 3. u Europi prema broju stanovnika po broju femicida. I još sad ja se ježim na DP, ja očekujem šta će oni sa Klečavcima skupa možda svake prve subote biti tamo na trgu, jer oni, Radić, dakle gospodin Radić koji je znači jedan uspješan poslovni čovjek, je mrtav hladan u predizbornoj kampanji rekao da nećemo mi tu rodnu ideologiju i tih 60 rodova. I mene jako začudilo da novinari nisu pitali, pa dajte barem 5 nabrojite tih rodova, o čemu se tu radi. Dakle, jedna spačka, mislim, nešto što se prodaje pod domovinski pokret, mislim, a što je u stvari globalan pokret. Evo sad je baš Hrvoje Šimičević dobio novinarsku nagradu potpuno zasluženo, jer je zbilja razotkrio te veze koje su svjetske, gdje su umješani ruski oligarsi i američki bogatuni i konzervativci. Mislim, znači, jedan pokret koji nas želi vratiti 100 godina unatrag, pogotovo nas žene, jer je njima puno ljepše kad bi mi trebale rađati i demografska obnova bez žena ne ide, ali eto, usput se još pokoja ubije. Mislim, tako da stvarno domovinski ne znam. Domovinski pokret bi trebalo zvati da su više od pola domovine žene. Da. Ono što sam vas htjela pitati, znači, godinama ste u toj borbi za ženska prava. Na tom papirnatom dijelu, pa i kad je riječ o Istanbulskoj konvenciji, o izmjenama kaznenog zakona kojim smo uveli femicid, zapravo se dosta toga napravilo u mandatu. Šta je Andreja Plenković, ovoj ženi koja je mrtva jučer, šta je znači to strože kažnjavanje? Gdje je problem? Zašto sa papira svi ti visoki standardi koje mi godinama ugrađujemo? Zato jer nema ne u stvari visokih standarda što se tiče prevencije. Znači, to je ključ. Mi na svim, što ja stalno ponavljam i pitam, gdje je na svim sastancima na kojima se razgovara o strategijama, o sprječavanju nasilja, Ministarstvo prosvjete ne pojavljuje se jer oni su potpuno nezainteresirani. Dakle, i taj mladić koji je jučer ubio svoju majku, i ja se ježim, ja sam rekla, ja kad bi me neko ubio, voljela bi ipak metkom, mislim, jer to nožem ne mogu ni zamisliti. Ja sam jučer fizički osjećala, jer znam kad se porežeš, kakav je osjećaj kad vadiš taj nož iz kože i kako je grozno. Znači, ovoga, ako mi ne počnemo educirati djecu, ako ta ravnopravnost stvarno se ne bude razumijevala, ako u vrtiću nećemo imati kutak za djevojčice, kutak za dječake, ako nećemo bajati o toj svetoj hrvatskoj obitelji, a reći u toj obitelji ima itekako nasilja i uglavnom ipak skoro pa 80% su žrtve žene, pa onda ajmo nešto napraviti, prvo prisiliti institucije da reagiraju
reagiraju kako valja, s druge strane educirati žene da prijavljuju udrugama, bilo kome ako ne vjeruju institucijama, da bježe. Sad za ovaj slučaj još nemamo dovoljno podataka, znači ne znamo da li je... Što se dogodilo, da. Što se dogodilo, da li je nasilje bilo prethodilo ovoga, da li se događalo, pa je majku, onu mm-hmm. tradicionalnu majku, najčešće sram reći da ju sin zlostavlja fizički, znači da to ne bude sramota, mislim, to nije njezina sramota, nije ona... Ili je možda pogriješila jer je bila predobra ili nešto, ali ima trenutak u kojem se treba stati, u kojem i partneru. Ja svojim unukama stalno govorim, budi zaljubljena, plači u sobi, ali nikad nemoj dopustiti da te neko uvrijedi, a pogotovo da te neko udari. I ako mi to ne budemo ponavljali, neće se ništa promijeniti. Ako društvo ne makne, ogradi se od nasilnika, i ako se ne kaže nasilje je apsolutno neprihvatljivo i nema za njega opravdanja, dotle ćemo imati ovakve situacije kakve imamo, a kažem ovoj ženi, ako će oni biti, ako će se ustanoviti da je femicid, znači da je tu postojao i neki otac ili neki muški članovi, a on je baš majku ubio, mislim, šta toj ženi to znači? Nje nema. A mislim, ona je, koliko sam shvatila, s 40 rodila to dijete i vjerojatno je bila presretna i obožavala ga, a evo što je dobila na kraju sa 68 godina kad je trebala uživati u nekoj mirovini. Kada govorimo baš o toj atmosferi u društvu, ja ne mogu ne spomenuti da se to ubojstvo dogodilo jučer, dakle, prva subota u mjesecu kada tradicionalno, sada već tradicionalno, zapravo mi imamo molitvu na glavnom zagrebačkom trgu. Za što? Za muški autoritet i za čedno oblačenje da, žene. I za čvršći, rigidni patrijarhat. Ne? Mm-hmm. Mislim, u kojem je jasno koja je uloga žena i gdje je njezino mjesto. Vratit ćemo se u doba Grčke, mislim, kad žene... Može li se to dogoditi? Može li se to dogoditi u hrvatskoj društvu da se da tako idemo retrogradno? Pogotovo ako doista premijer ostane Andrej Plenković. Ja ću opet reći i zakon kojim se regulira femicid i brojni drugi pomaci u zakonodavstvu, u krajnjoj liniji ta Istanbulska konvencija jest napravljena na inicijativu i uz podršku Andreja Plenkovića. Mislite li da on, kao što je odstupio recimo od potpore ili od čuvanja pozicije srpske nacionalne manjine u vladu, može odstupiti i popustiti pred zahtjevima domovinskog pokreta da se deratificira Istanbulska konvencija? Može sve, jer on je sad naprosto, to je ono fantastično kad imaš političara koji će sad iz inata. Pazite, motiv, to nije opće dobro. Nije dobro za Hrvatsku, nego on će iz inata sad osnovati vladu koja meni stvarno ježim se na nju. Ja moram priznati ovoga, možda sam u krivu, bilo bi divno da sam u krivu i da to počnu cvjetati ruže. Ali s druge strane, to naše društvo je ubijeno potpuno. Mislim, ono, vi kad imate čak i u toj Poljskoj koja je bila tako rigidna, vi ste dobili milijune ljudi i ne samo žena i muškaraca kod nas. Nema, mi smo imali dva prosvjeda koje su Spasime organizirale jer su bili šokirani ljudi, djeca, ajde na djecu smo najosjetljiviji, ali ja na žene, na neko ubojstvo žene, da neko sad izađe i kaže pa ne smiju se majke ubijati, mi nemamo tu ni zgražanje ni ništa, mi smo imali situaciju... To tako ide sve više kao neka vijest u novinama. Da, ono kao ajde i sad ja ću iskomentirati tu ili neka kolegica će iskomentirati. I uvijek isti dežurni komentar. I ja zato kažem, ja više ne znam šta bi rekla uopće, mislim, ono, od tog ponadjaca, evo sljedeće godine će biti 30 godina kako ja se bavim tom problematikom i mislim, stvarno mi dođe da se rasplačem povremeno, iako neću odustati, naravno, idemo mi dalje i sad baš ćemo, kolegica i ja, malo skupila sam sve ove slučajeve koje Solidarna ima gdje nam se žene javljaju za financijsku pomoć, pa ćemo vidjeti koliko ima propusta institucija, koliko ima toga što žene ne reagiraju na vrijeme, ne prepoznaju užas. Ali gledajte, to je začarani krug, pretpostavljam. Da. Žene ne reagiraju jer je toliko priča o tome da institucije ne reagiraju kad žene se jave. Njihova okolina kaže šuti, daj, ajde, šta ćeš, kako ćeš, sirota. Ali javiš u instituciju pa ne dobiješ pravu pomoć. To bude problem. Ja, pa naravno. Ne, ali imali smo situaciju koja je mene zgrozila prije nekoliko godina kad je ravna
ravnatelj škole jedne srednje u Slavoniji baš premlatio, baš teško ono premlatio svoju ženu i državno odvjetništvo s njim sklapa nagodbu da on odradi za opće dobro neku aktivnost i on ostaje ravnatelj te gimnazije. Pa koju mi poruku dajemo mladima? Mislim, imali smo župana ovoga gdje je dokazano da je bio zlostavljač koji je ajde izbačen iz stranke, ali on je nakon toga neposredno mjesec i pol dana nakon toga on je otvarao nekakvu školu tamo u svojoj županiji. Stranačka kolegica mu je za tu situaciju govorila tako vam je to u braku. Da. E, i šta ćemo onda, mislim? Da, imamo situaciju dakle da na papiru imamo neke visoke da. Standarde, u praksi zapravo one institucije koje ih provode vrlo često ne vode, više im preteže onaj što je mentalitet ili što je nešto uvriježeno u tom patrijarhalnom društvu. Pa sad nego, smo imali nedavno dvije zakon. Socijalne radnice koje prokazuje jedan desni časopis koje su napravile točno ono što treba. Znači, ne može nasilnik imati jednaka prava kao i žrtva kad su u pitanju maloljetna djeca. To odmara za pinjanje. One su krive i onda naravno ako imate takvu poruku, onda se one povuku. Ako je opća atmosfera tako da svi imamo jednaka prava, Bože, nasilnik, šta, ali on obožava svoje dijete, malo ga je mlatio ili dijete ima traume jer je mlatio svoju majku, njegovu majku pred njim, mislim, ali za institucije je to neupitno. Dijete piše konvencija, ima pravo na oba roditelja, iako ta ista konvencija ima članak u kojem jasno kaže ako je dogodilo se nasilje i ako dijete pokazuje otpor, mislim, ono onda ne mora, ne smije imati ista prava nasilnik i žrtva. Ali to kod nas još uvijek ne i zato ja kažem može premijer Plenković, budući, sadašnji, ne znam koji već, imati dobre namjere, međutim niti je dovoljno novca u investirano u to, niti su educirani službenici na pravi način, niti ima sankcioniranja tamo gdje se utvrde greške, niti ovoga, s druge strane, je sustav uspostavljen da su najsposobniji oni koji nedvojbeno znaju što znači Istanbulska konvencija na vrhu hijerarhije, jer mi smo vrlo hijerarhijski, sve kod nas, samo se bojiš svog šefa, šef se boji svog šefa, ovaj se boji sve do premijera. Ako na vrhu te hijerarhije imamo stranku koja želi da uopće poništi tu Istanbulsku konvenciju, koja je to poruka onima ispod u institucijama, pa kako da postupaju? Radite ono, tiho, tihi rad, nemojte talasati, nemojte izazivati tamo gdje su mogući nekakvi konflikti, nešto što može završiti u bilo kojem mediju, evo, čuveni narod. Vi u Solidarnoj vodite i zakladu za žene. Koliko je društvo svjesno problema? Ono, imate li dovoljno donacija za pomoć pa ženama? Evo sad je ovo nesretno kampanja koja je bila prije planirana, bila pala točno u izbore kako su oni jako rano definirani, tako da smo vrlo slabo prikupili sredstava i još ćemo morati jako se potruditi jer mi naravno od donacija možemo, mi ne zadržavamo novac, mi ga odmah distribuiramo dalje, a imamo sve više i više poziva i ono što je strašno to je što kad gledate te žene koje moraju ići u podstanarstvo, onda kolika su nam cijene podstanarstava, lokalna zajednica nema dovoljno socijalnih stanova. Tako da je to, imamo gladne žene i djecu, mislim, ono doslovno gladne. Mi dajemo i za životne troškove, dajemo novac jer ono naprosto žene nam napišu i pokažu i dokažu da ne mogu prehraniti svoju djecu. Ne? Da, tako kad govorimo o Istanbulskoj konvenciji, ona je predvidjela i neki vrlo konkretan broj sigurnih kuća koje se trebaju izgraditi. Zapravo puno se o njoj priča, malo se na terenu po tome radi. Imali smo i strahovite priče sada koje su objavljene medijski o tome da nemaju ni sigurne kuće, dovoljno sredstava za normalno funkcioniranje. Treba se naravno i bila je ta priča o neadekvatnom postupanju. Norma na postupanju. Mislim, tu treba isto tako postojati nekakva inspekcija, treba postojati nekakav nadzor i onda ako sve funkcionira, ako se kažem sankcioniraju oni koji rade nešto protivno zakonu, ali kod nas uglavnom nema sankcija. Ne? Mi na Europskom sudu, recimo kad sam još bila u Babama, dobili smo
dvije presude na Europskom sudu gdje su baš bile ubijene žene i gdje je Europski sud pokazao gdje su se dogodili propusti i pogotovo je za Europski sud bilo nedopustivo da uopće nije napravljena analiza. Znači, ona je mrtva, sad doviđenja, utvrdilo se koju je ubio. U oba dva slučaja se ubojica ubio, što je jako često, umjesto da odmah ubije sebe pa odi, doviđenja, mislim, ali pusti tu ženu. U ovom jednom slučaju je čak ravnateljica spasila jer je ovaj, pazite, u invalidskim kolicima uspio uspjeti ženu i došao je u školu, htio je dijete svoje ubiti. Da je ostao živ, on bi dobio po našim navadama, dobio bi to dijete da brine o njemu, mislim, jer je ipak on biološki otac, ne? I platila je država jako veliku kaznu, odnosno mi smo platili, nisu platili ti koji su zeznuli. Mislim, nije bilo nikakve istrage da se utvrdi gdje se, da se ne bi ponovilo ponovo što se propustilo učiniti, što se trebalo napraviti. Ne? Dakle, ovaj izašao iz zatvora, nije uopće obaviještena žrtva, on je ilegalno nabavio oružje, nikoga nije pratio, iako su prijetnje, on je zbog prijetnje bio u zatvoru, što je rijetkost čak. I on je drito iz zatvora uzeo svoje ilegalno oružje, došao i nju na pragu, ubio još i ona držala malo dijete u naručju, ajde dijete preživjelo, ne mislim. Katastrofa, da... znači cijeli svijet se zgraža kad neko u shopping centru da. Napadne ženu sa djetetom, kad je ubio u svom domu, onda je to za jednu vijesticu u novinom. Sanja, što ćemo? Pa ništa, što treba, da, što se još može napraviti? Idemo dalje i ono što je dobro, to što sad ima stvarno mladih žena koje su jako osviještene i ja se nadam da ćemo uspjeti širiti tu priču, ali kažem, dok Ministarstvo obrazovanja, dok mi ne shvatimo da edukacija mora ići na sasvim drugačiji način, da ne treba bubetati dalje u sve ove tehnološka pomagala gdje ja u sekundi nađem informaciju, mislim, a mi dalje tražimo da djeca ponavljaju besmislene činjenice koje za 5 minuta, mislim, ja sam profesorica književnosti, ja pola likova više morala bi da bi predavala ponovo čitati, umjesto da ih se veže, meni je najbolje ovo što radi škola u zajednici, ne? Šiz, da. Šiz. Mislim, to treba, znači, treba povezati sa životom, treba educirati djecu, nenasilna komunikacija, ravnopravnost, naučiti ih kako se uči, a ne ih biflat podacima. To je nešto što ja ne vidim na vidiku uz ovo ministarstvo koje mi se čini da je najmrtvije, a bojim se sada ako dođe DP pa će se micati. Sjećam se kada su počeli proglašavati nepodobnu literaturu, a onda su pitali, više ne znam koji je, da li Bratulica, mislim da je bio, da li je pročitao. Ne, nije, on nema ni potrebu pročitati, on naprosto zna da je to nepočudna literatura za hrvatsko dijete. Ne? I sad ako ćemo takvu literaturu, onda nema pomoći. Ja znam kad sam predavala u gimnaziji, u prvom razredu je bilo ono kao kad se uči teorija još, pa roman, onda je bilo Zlatarevo zlato. Pa ja vem, šta je Zlatarevo zlato više djeci? Ja sam s njima radila djeca s kolodbora ZOO, jer je tada to bilo ono, ajmo razgovarati, droga, opasnosti, nezadovoljstvo mladih, bijeg iz stvarnosti, ne? A onda dođe na red da kad učiš povijest književnosti, svakako treba govoriti i o Zlatarevom zlatu, ali mislim... Da, vidjet ćemo naravno koja će ministarstva dobiti i na koji način će ulazak jedne stranke koja konkretno u svojim programima ima poništavanje Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju nasilja nad ženama. Rodova, mislim. Ja ne znam, danas sam pola, ovdje sam žena, onda sam ovdje muško, ovdje sam žena, ne znam kakvi drug će došlo. Činjenica je samo da nikako da se shvati koliki dio tereta u ovom društvu nose žene, u svim društvima, pogotovo u našem. A divne, besplatna, ravna radna snaga, još je možeš istamburati. Je, samo mrtve žene ne rađaju. Dakle, nasilje u obitelji ne može biti ili sprječavanje borbe protiv nasilja u obitelji ne može biti sasvim sigurno temelj nikakve demografske obnove. Sanja, puno vam hvala što ste bili gošća Točke na tjedan. Evo, nastavljamo.